su surove strasti. Danas je sa nama gospodin Daniel Bičanić, proveni trener i autor knjige Puce od posla. Dobrodošli. Dobro, hvala, došli. hvala. I opet u studiju imamo tri autora. Hajde, <laughs> <laughs> blago nama. Blago blago nama da. Da. Možeš se ti predstaviti. Kako Lovu. se ti predstaviš? Imaš elevator pitch... Ne, ja, Ja kratko i jasno, ovaj, duža ver, verzija mog predstavljanja je Danil Bičanić, prodajni trener i konzultant specijaliziran za B2B prodaju i B2B uh, prodajno poslovanje. Kratka verzija pića je prodajni šljaker. U podcastu Surove strasti upoznajemo ljude koji su strastveni u onome što rade. Ovo je podcast za preživljavanje u surovoj stvarnosti. Pridružite se Sašite Nodiju i Ivanu Vorasu u otkrivanju što pokreće uspješne, motivirane ljude, ljude koji su strašću, predanošću i vizijom, postali kreatori vlastitog, a i naših života. I ono najvažnije, saznajte kako su to napravili. Slušajte Surove strasti. Inače, baš sad prije nego smo počeli snimat, primili smo jedan komentar iz community, a kaže Selma i pozdravljaju. Hvala i uh, kaže pitaj pričajte malo o njegovom prvom biznisu gdje je bankrotirao ja, ja imam iskustvo bankrota jednog sa jednom starom firmom i onda kad je selma napravila, napisala komentar da si se bavio tim buildingom a. i paintballom onda je jedan drugi jeno, pivac uh, komentirao pa on nije izašao iz okvira pucanja. Da, nije. Mene se stalno mota ista riječ po glavi. Pa da, možemo krenuti s tim jer tako, recimo ako govorimo o knjizi puca od posla kreće i sama knjiga. Činjenica jest da, da neko moje prvo temeljno znanje i iskustvo u biznisu, poslovanju, poduzetništvu je došlo iz neuspjeha. Uh -huh, uh -huh. Što je vrlo često priča. Samo što sam ja hvala Bogu nešto naučio iz tog mog neuspjeha. Uh -huh. Uh, shvatio koliko su neke stvari važne, neke manje važne mm. u poduzetničkom poslovanju i iz toga izvukao nekakve ovaj, paralele i koristi i krenuo dalje. Mm -hmm. ovaj, da, dvije i druge godine, imao sam ne znam 24-25 godina, osjetio sam onaj poduzetnički udarac u guzicu, mm -hmm. možda malo pre rano, ali dobro. Mm. Ovaj, no je, da, ovaj, i uh, krenuo sam u to smatrajući da je taj team building mm -hmm. uh, nešto što Uh, se može naplatiti i organizirati od toga mm -hmm. živjeti, naravno na po, potpuno pogrešnim premisama. Mm -hmm. Ono, klasična ideja, kupi opremu, osiguraj teren i... Koji je ja, ja sam ti, uh, u biti, hoteljerac. Mm -hmm. uh, ja sam završio hoteljsku školu u Opatiji. 90. godina i onda sam otišao u Njemačku mm -hmm. na školovanje, isto turizam strane jezici, vratio se i neka moja ideja u glavi bila ono, hoteljerstvo, mislim, mm -hmm. patija rijeka. Da, Inače... Definitivno ti fakt nije dao ovoga širinu kak treba uslugački posao organizirati. Ne, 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 ja sam... si, baš jednu zgodnu frazu si u knjizi iskoristio da kad a, si zatvorio taj prvi biznis, a, ono retrogradno, kao da si radio po knjizi koja ne postoji a, 12, a, kako si rekao napisao, 12 a, načina kako uništiti svoj biznis. Ja, 12 proprac, zato, kao... nešto. Ne, ja sam se baš držao onoga, znaš, svi oni, svi oni tekstovi koji, koji ja danas među vremenu pišem, koji govore kako treba, ja sam držao se onih tekstova kako ne mm, treba. Mm. I to sam vrlo uspješno radio i na kraju sam dobio rezultat koji je trebao biti ovaj, na kraju i očekivan. Kao anti-kuharica. Da, tako da ja nisam, kažem, kod školovanja nisam <laughs> <laughs> dobio, imao sam samo tu neku, moram ja priznat, ovaj, možda nije nešto što slušatelji bi trebali čuti, ali ja jesam onaj tip poduzetnika koji, ok, planiranje, a, strategija definitivno mada mi mora teško pada mm. ovaj mom karakteru, jesam onako implozivan tip, valjda mm -hmm. ovan o, Aj, kursko, po i onda, kung fu vinciono da, da, ne. naš ono, drito luster i da. ono kada sjetim kiku u želucu da je to to, onda idem to radit a onda ovaj, godinama sam se naučio strpljivosti i mudrosti, ali taj moj prvi poduzetnički pothvat je baš bio onako iz želuca, ajmo i, ovaj, posudio novaca i od roditelja od suda, i ajmo krenut kako to obično biva i naravno onda je to se otišlo, m, nije to naprosto ne, ne, nestalo, nego onako lagano se topilo. Da, Ej, to nije Dvije, tri godine. Dvije, tri godine. Dvije, da. Dvije, tri godine dvije, da. Znači baš ono paintball i takve stvari. Paintball, timski pain, building, pain, streličarstvo, paintball, baš baš <laughs> bio pain. O, ovaj, streličarstvo, te timske igre i to da. mislim, nije to, nije to tako loše išlo. Mislim, to su da. bile one godine dvije, druga, dvije i treća, kad da. je to krenulo među hrvatskim mm. firmama, imao sam ja neke klijente koji su ovako bili reprezentativni. A, međutim, ne znam, neki moji klijenti su to meni rekli u radu sa mnom kako jednostavno u takvim problemima i zamrziš što što radiš. Uh -huh, uh -huh. I ne da ti se više. Tako uh -huh. da s nekim, nekim nesvjesnim djelom sam ja sam prekinuo onaj stisno prekidač i rekao uh -huh. dosta i mako sam se opet uh, raditi nešto uh -huh. za nekoga negdje, uh, ali s jednom idejom koja mi je ona ostala kao ideja vodilja. Uh -huh. za njih, onda evo svoku sad um, 15 godina, to je da moraš drugačije stvari raditi. Kad si krenuo taj biznis, jel ti taj biznis bio strast ili si išao zbog novca? A pa dobro, znaš šta, ja nije, nije bio stvar novaca, stvar je bilo prilike, nego ja očito ovaj, imam taj neki poduzetnički gen u sebi i ta ideja poduzetništva mm. mene pali jednostavno mm -hmm. ta ideja Znači, sadržaj znači je dio manje to, je. bitan. Da, koji sloboda. Je to, sloboda. Znači, prije svega ja, sloboda i kreativnost. To su prve dvije stvari koje ja mm -hmm. povezujem s poduzetništvom, mada ima puno drugih riječi koje mm -hmm. bi ljudi povezali s poduzetništvom pogotovo u Hrvatskoj. Ali meni je poduzetništvo, znači sloboda i kreativnost. Tako mm -hmm. ja radio. Znači, mm -hmm. da je to sam team building ili danas. Uh, consulting uh, ili nešto treće što ću danas, sutra, sigurno sam mm -hmm. da hoću pokrenuti, mm -hmm. ovaj, taj je izazov. Mm -hmm. Mi je, mi je ovaj, ključ. La, koje, koje greške uh, si najviše zamjeraš u tom prvom poslu? Pa prvo sam već naveo, to je ono, znaš, ovaj, osiguraj lokaciju, osiguraj opremu i mm -hmm. ovaj, sad će, znaš kao onom filmu Kevina Kostera, Polje snova. Da, da, da. <laughs> sa ha, Gradi bilo, be, će be, doći. Znaš, <laughs> ono, oni će doći. Da. Tako sam mi. Ja. Da, li možemo onda zaključiti da višne princip, location, location, location ne funkcionira. Ma do, moja lokacija isto je bila, tot, lokacija je totalno pogrešno ovaj, odabrana. <laughs> Mada si imao i dobro lokacije, pazi, ja sam imao mogućnost da držim paintball, ne znam, na preluku, A preluk te između opatije rijeke tamo, mm -hmm. o, znači lokacija boli glava, ali isto nije jednostavno funkcioniralo, ali kaže, s vremenom mi padala moja neka motivacija i strast, tako da se to može povezati s tim. A najčešće greške, osim, najveće greške, osim ovoga što sam naveo, je definitivno ono što, što sam se poslije opekao i naučio i u biti možda me je sad i označilo kao trenere, zato sam ti rekao na početku, kratak elevator pitch, moj je prodajni šljaker, uh -huh. ovaj, je ništa bez prodaje, ništa bez marketinga. Uh -huh. To je nekako postala ovaj, um, ideja vodilja. Uh -huh. Nadalje, ono, skužio sam prvo, ok, znači, bit će tu si totalno full loptu up tu, uh, ceo futbol, što bi rekli, uh -huh. naši susjedi, to dobrano, i ajde, sad ti vidi gdje si pogriješio, ono ga u nekoj ja, samo analiza. Analiza sam shvatio da sam relativno malo vremena uložio u... Uh, prodaju u marketingu, osmišljavanje mm -hmm. te čitave priče i da sam počinio onu prvu grešku što čine danas neki moji klijenti ili relativno velik broj njih, a to je da sebe gledaju kao ponuđača, mislim kao izvođača mm -hmm. usluge ili, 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 ili proizvođača, da. a ne gledaju se ulozi osobe uh, koja to mora nekog distribuirati, plasirati. Što je zapravo, mm -hmm. barem iz mog kuta gledanja, ogroman fail, jer ekspert bi trebao se baviti baš tim i zapravo mi gubimo uh, zbog razmišljanja o prodaji umjesto da ona se posvetimo svojoj usluzi da usluga bude što bolja i što kvalitetnija. Nije li tako? Ne ja obratno. da je tako. Obratno, ja mislim obratno. je siguran? Recimo, ja ako, mislim da si, danas, Ako ti, ti se dosta radio sa frizerima, frizerkama, jel tako? Mislim, uh, kad gledamo kvalitetu usluge, ako mi uložimo, ako frizerka Aha. uloži dvjesto 200 sati godišnje u edukaciju, da moće isporučiti puno, puno kvalitetniju uslugu. Ali kad frizerka mora razmišljati u prodaj, ona bi trebala jednostavno ono to izdelegirati ili njena kvaliteta usluge neće rasti. Da. Zna? Ne, ja, znaš kako ja gledam iz ovog iskustva rada sa mikropoduzetnicima, ali mm -hmm. sa svim poduzetnicima kojima se radio, i ponaprije na mom vlastnom slučaju. Danas je kvaliteta usluge higijena. Svaka čast, dužno poštovanje, svima koji ulažu u sebe, ali mislim, mm -hmm. Halo? Je, se, da. Šta frizerka od, sa 200 sati ulaganja u sebe, to je higijena. Znači, to je ko mm -hmm. su oni Herzbergovi ovaj, motivatori istinske i higijenske. Mm -hmm. Što se tiče usluge, higijenski faktor za uspjeh je kvalitet. Mm -hmm. Pogotovo u usluge. o mm -hmm. usluga pošto ona je neopipljiva, i ono sve o čemu pišem ja u knjizi, neću reći da je lakše prodava proizvod, ali drugačije prodavati proizvod od usluga, usluga ima se neke svoje specifičnosti koje treba uzeti u obzir za mene je kvaliteta higijena. Uh -huh. Znaš, to mora biti. To pa je preduvjet. Znaš, isto tako, recimo, ja se znam, meni kolega u firmi, ovaj, vedrane pozdravljate ovim putem, bez tebe ništa, ovaj, a, a naravno i suprugu na, pozdravljene. <laughs> ovaj, um, I dvoje djece. <laughs> da, da. Uh, želio sam reći da vrlo često tako komentiramo, znaš, i onda... Postoje te, znači, ideja pozitivno razmišljanje, mm. znaš, ono, razmišljaj, šalji valove, u... mm -hmm. znači to je sve higijena. Mislim, o čemu mi pričamo ako nemaš kvalitetnu uslugu i, i pozitivno razmišljanje, onda uopće nema razmišljati mm -hmm. o, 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 o nekom biznisu. To, mm -hmm. to je nešto što danas mora biti, jer je konkurencija ogromna, govorimo mm -hmm. samo o frizijskom tržištu. Mm -hmm. Pff, ja mislim da u Hrvatskoj ima 4-5 tisuća frizijskih mm -hmm. salona, mm -hmm. mislim... Ako tu nemaš kao higijenski faktor u kvalitetu usluge, onda uopće nemaš šanse. Tek mm -hmm. kad si tu došao higijenski, onda sad razmišljaš o drugim stvarima. Mm -hmm. A to je prodaja i marketing, mm -hmm. to je organizacija poslovanja, to mm -hmm. je napređenje poslovanja, to je rad sa ljudima. Mm -hmm. Ovo tu je sve, slažem se ja s tobom u potpunosti danas, bez toga, samo što je za mene to danas higijena. Je, je, si je. A kako, kako, se onda transformiraš iz nekoga, uh, ono, imaš iskustva, imao si iskustva mm. u uslugama, kako se transformiraš u prodajnog trenera? Kako ti, je, kako ti, je, taj proces bio? Ovo, pa meni, kod mene to je to bilo sasvim slučajno, moram mm -hmm. ja sam u uh, biti prije mog poduzetničkog pothvata prvog uh, vratio se iz Njemačke i um, uh, radio u hoteljerstvu. je bila na kratka epizoda gdje sam ja još dvije prve odlučio napustiti ovu zemlju. Mm -hmm. Uh, u njemačkoj otići ali onda nažalost još nije bilo ili danas na svu meni i nije bilo tih uh, olakotnih okolnosti oko papira i vratio sam se nazad tražio posao u tom trenutku u rijeci se otvorila jedna firma austrijska firma koja je među nudila i usluge uh, treninga poslovnih mm. treninga a ja sam im zapao za oko zbog mog znanja njemačkog jezika mm -hmm. uh, trebao im je neko ko, ko dobro govori njemački koji mi se bavi organizacijom poslovanja i prodaje i tako dalje tako sam za njih počeo raditi i uh, u tom trenutku... Oni su ti dali znači odnosno na strukturu. Pa ako njih sam počeo raditi prve te neke korporativne priče što mm -hmm. tiče prodaje, ne znam, mm -hmm. sjećam se, moj najveći uspjeh je bio 2001. godine, znači naša firma je bila no name, totalni mm -hmm. management consulting group, možda neko od slušatelja se sjeća te firme, ona je bila neki ponuđač tamo do 2006. godine, Uh, ali meni su dali listu broja telefona i rekli ok, ajde sad nazovi i ovaj, dogovori sastanke. Ja sam uspio na cold calling dogovori sastanak sa nekadašnjim predsjednikom uprave Kroacije Airlines. Mm -hmm. Na prvu probio sam sekretaricu, došao sam do njega mm -hmm. i dogovorio sastanak u jednom šutu. Što je onako prilično impresivno bilo ono u, da, mom, da, u mom, osnači, mom kutu osnači, gledanja, da. jer ono, dobio si nekoga na prvu. Mm -hmm. e, svidjelo mi se to sve i tako, znači, pošto su to bila ta nekakva inicijalna vremena te tvrtke, relativno brzo nakon toga sam ja otkrio taj svoj podršni duh i otišao svojim pravcima možete uvijek sam ostao s njima u kontaktu mm -hmm. i kada je to sve palo u vodu s moje strane onda su oni meni rekli da je dvije tisuće četiri dvije i pete, su rekli ok ajde hoćemo mi opet probati nama trebaju treneri i onda sam rekao treneri čekaj malo ja sam onda imao dvadeset sedam osam godina ko će poslušati ko će platiti mm -hmm. trenera mada ja moram priznati da sam jako zahvalan njima jer su oni imali tu filozofiju da uzmu mlade ljude naprave od njih dobre trenere uh -huh. metodološki uh -huh. i onda ih puste van na tržište i prodaju. Jer obično je to suprotno. Trener postaješ sa 40, sa 50. Da. A kad kažeš metodološki, želiš razdvojiti nešto tu? Tipa neki profesionalac u prodaji i neki, neko koji je trener. postoji li tu razlike? Vidi, da bi bio Vjeri trener, to to. moraš poznavati metodologiju držanja uh -huh. treninga. Znači, uh -huh. moraš proći dobar tren, trener, program. A iskustvo? E sad, vidi što je zanimljiva ja sam bio uvijek uvjerenja da moraš biti dobar moraš imati puno iskustva uh -huh. da bi ljudi mogao podučavati. međutim u jednom trenutku sam i shvatio da, da, da je važno to znanje koje ti ljudima prenosiš konkretno je li to uh -huh. tvoje znanje ili je to znanje koje si ti na neki način skupio kroz svoje životno iskustvo to je manje važno i važno je način kako ćeš ih podučavati uh -huh. to je to trenerstvo uh -huh. i to je za nas uh -huh. trener je isto zanat i hvala bogu i zahvalan sam uh, vlasnicima te tvrtke što su mi dali dobar, dobru edukaciju kao trenera. Uh -huh. je to isto bilo, kako si ti rekao, failova u početku moje karijere trenerske, ali činjenica da sam sa 28-27 godina održao svoj prvi pravi trening, sad neću nikad neću dobravi trening prodaje. Uh -huh. o, mislio O, mislim sam da ću umrijeti. tri puta po dva dana, ali svidjelo se klijentu, svidjelo se meni, ja sam rekao to nešto što generalno podučavanje nije fora. Podučavati ljude i vidjeti kako napreduju, bez obzira da li je to sad trening, prodaj, ako je mm -hmm, fu, šta god. Mm -hmm. ovaj, volim pomagati ljudima da napreduju. I tako je to krenulo dvije i pete, baš konkretno. S tim da, ne znam, si čuo ti za moju, to je nešto što bi se ljudi povezuju za me, sa mnom, ali sve manje i manje kako godine idu, hodanje po vatrije. To je bilo nešto što no. sam dobio kao edukaciju kroz tu tvrtku, to je isto bio kao nekakav tim building koji smo htjeli ponuditi u Hrvatskoj, relativno neuspješno, ali bilo je interesantni me, epizoda, među ostalim i epizoda u Mjenjašnici. Ne znam ako se sjećate one epizode, knjazove i Mjenjašnice, epizode sa prljavim kazalištem, mm -hmm. jer su se mijenjali sa vatrogasicima i u toj epizodi su nas angažirali da učimo mm -hmm. prljavice kako se hoda po vatri. Tako da svačega je tu bilo, znaš, mm -hmm. ovaj, ali to 2005. je bila neka godina koja je onako označila moj početak pravog trenerstva. I onda sam radio za njih, radio sam za jednu zagrebačku tvrtku i 2007. sam opet meni proradio onaj poduzetnički gen i rekao je, ok, aj sad ti opet to probaj sam. E mi se mm -hmm. baš nije svidjelo kako to rade ljudi, mm -hmm. o, o, kako se to radi. Htio sam nekim svojim putem ić. I 2007. opet se o, sam u potpunosti. I mm -hmm. od 2007. evo guram o, do danas. Od si vuko resurse ovoga znanja iz knjiga ili samo iz tih treninga? A što Problema. se tiče znanja prodaje, uh, moram priznati da je moje najveće iskustvo bilo moje vlastito. Uh -huh. Znači uh, dizanjem te moje tvrtke za trenerstvo. Uh -huh. Jer sam tu prošao sve ono što prolaziš kako bi uh, uspio u prodaji. pogotovo nečega što je tako apstraktno uh -huh. na barem onda bilo na hrvatskom turističkom kao što je prodaja edukacija, edukacija uh -huh. općenito. A... Uh, Jer kad sam se prvi put uh -huh. susreo susrao s tom knjigom, a, uh, prije sam pročitao jednu knjigu, ako si čuo za Michaela Porta, Aha. Uh a, -huh. uh, Book Yourself Solid. Naravno, naravno, naravno. Znači, to je ono, ista stvar. Pa, pa na šta reći? Ja znači, sam, struktura... Ja sam no, njega ne... pročitao nakon, Aha. Uh -huh. tako je to htjelo biti, nakon i moram priznati da smo se poklopili da. ono, u 70% posto slučajeva. Onda sam pronašao još više Nekoliko jer Michael Port nije jedini. Da, da. John Jansh, je se čuo Da, i onda da. skužiš, ne znam, super mašin, kako je da, to zove, sex machine. Da, da. da te svojih, mislim, da. Svi se mi vrtimo oko iste tako stvari, je. znači ne postoji 16 načina kako uspjeh mm -hmm. postoji jedan i nekoliko variacija. Da, tako. Jer je, sve sve to što ćemo mi, mi danas pričamo ili pišemo, su već ljudi odavno puno puta prošli. Mm -hmm. I se to negdje piše. Mm -hmm. Tako da je meni drago da ja vrlo ličim na gospodina Porta. Nije Port, je solid, baš je, meni je otvorio. Sam svojim putem došao do onoga što je on zaključio. Da, da. I to mi je iznimno puno znači. Da. Ja. A onda opet to što ljudi čitajući tu knjigu Puce od posla, se javljaju sportnim informacijama i govore da im je to uh -huh. konkretno pomoglo. Što mi je opet uh -huh. još više znači. Uh -huh. A i tako u ovom dijelu B2B prodajnih treninga gdje, gdje ono kad se javi klijent i kaže evo sad nedavno sam imao situaciju jedan klijent iz, iz Srbije koji je rekao ok, da nije bilo treninga sa biçnim kozatima i ne bi prodali projekt koji vrijedi 4 milijuna eura i nešto. Mm -hmm, mm -hmm, super, Star, jel super. to? Vidi, ja uvijek tu da. sa određenom zadrškom, nisam to ja najvažniji, najvažniji su oni i činjenica da su oni primijenili znanje. Mm -hmm, da, da, koje su dobili, ja sam tu bio samo onaj kako se to kaže kanal, transfer. Mhm. Mm sam odradio, a oni su to primijenili, ali kad to dobiješ, to ti daje snagu za dalje, on mm -hmm, motivaciju. Da. Evo recimo kad spominješ to da ima jedan način za uspjeti i nekoliko variacija njega. E sad, obično imamo dvije grupe gosti, jedne koje, evo, jedna digresija recimo, a, ka, i da te marketing recimo. Mm -hmm. Jedni kažu da postoji samo marketing i ništa drugo, a drugi kažu postoji recimo digitalni marketing i to nešto posve različito, postoji klasični, tradicionalni marketing i to nešto posve različito, koje je tvoje mišljenje o tako neću. Mm -hmm. E, sad dolazimo do onog mog prodajni šljaker. Uh, znači, moja temeljna filozofija za uspjeh ne kažem da je jedina, ali ja je moja, koju sam ja implementirao, je to da stvarno moraš puno raditi. Znači, uh -huh. U prodaji moraš stalno biti na terenu, stalno moraš biti u kontaktu s ljudima, stalno moraš biti uh, blizu vatre. Uh -huh. uh, sad dolazimo do marketinga. Uh, nemojte se, kolege prodavači, ljudi kada ovo kažem, ali ja smatram da jedan dobar marketingaš može s jednim potezom napraviti ono što sto prodavača da, može napraviti. Da svojim zajedničkim da. djelovanjem. znači marketing je toliko moćna priča. Govorimo sad općenito o marketingu, ne samo o, o, o tome je li to sad fokus na digitalnom, na klasičnom, na ovom, na onaj općenito ta čitava priča. Ovaj marketinga je stvarno vrlo moćna i ja moram priznati da ne vidim liniju gdje prestaje marketing mm -hmm. počinje prodaja. Da, to je super čud za nekog uh, pro, profesionalnog prodavača. Pa vidi, ja sam poduzetnik, da, ja živim od marketinga. Da. Ovaj, uh... Jer on moj neki stav, kad sam prvi put primijetio tvoju stranicu, bar na fejsu, mm. uh, da, je dosta, da je, dosta ve, da je zapravo veći naglasak na marketing nego na prode. Ali opet kad kažeš da radiš sa B2B klijentima, mm. je jasna ta priča vidi, možemo razlučiti sad neke stvari. Ja uvijek, opet, pragmatično gledajući prodajno, uh, gledam na, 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 na čitavu situaciju iz dvije perspektive. Je li to što mi radimo dolazna ili odlazna prodaja? Ja to tako gledam. Pokušavamo mm -hmm. ljudima pojednostaviti. Mm -hmm. Odlazna prodaja, znači ja idem k nekome, dolazna prodaja taj neko dolazi k meni. Mm -hmm. Kad taj dolazim neko k meni, što je vrlo često slučaj u uslužnim djelatnostima, da klijent, mušterija, kupac, kako ga želimo nazvati, dolazi k meni, on je došao zbog nečega. Mm -hmm. Došao je zbog marketinga. Mm -hmm. Da li je to od usta, propaganda od usta do usta, da li je to oglas na fejsu, da li je to neki blog, da li je to neki oglas u novinama, šta god. Generirao ga je marketing. Mm -hmm. A ako ja idem k nekome, mm -hmm. što je recimo u B2B, vrlo često slučaj gdje ti moraš otvarati prodajne prilike, opet je dobro kad ti neko pripremi Uh -huh. Da se izrazim vojnim žargonom, ona, artiljerijska priprema, ili topnička priprema, znači uh -huh. da ti neko pripremi tvoj dolazak pred... Uh, bi to bio referral sales? Što? Kako uh, to, to je sad tema koji smo mi razradili u Bičaničkom zavaltniku do, do tančine, pošto se mi uh -huh. bavimo praktično B2B prodajom, referral sales je samo jedan, međutim referral sales meni pomalo ne... previše ne neuhvatljiv ako, ako me shvaćaš. što, što mi mi misliš reči. Pa to kažeš? Nikad ne znaš kada će, tko, kome, na koji način uh, Aha, misliš ne, mjerljiv, da je te, Da, teško je upravljati s njim. Uh -huh, znači, ja ne znam uh -huh. u tom trenutku ti ćeš me preporučiti njemu, hoćeš li ti to napraviti, uh -huh. kako ćeš ti to napraviti i kada ćeš ti to napraviti. Uh -huh. Naravno, to treba preuzeti kontroli koliko je moguće, ali, uh, okej, okay, sigurno 30%, 40% našeg posla u bićaničku dolazi ili je dolazilo putem preporuka i dan danas, mm -hmm. ali dobar dio smo mi uh, preuzeli uh, u, u svoje vlastite ruke. Ja mm -hmm. volim imati osjećaj da se nešto događa mm -hmm. dok ja s tobom ovdje sad sjedim. Mm -hmm. Da marketing odrađuje nešto mm -hmm. i da ja imam taj luksus da sjedim ovdje s tobom, mm -hmm. znajući da se nešto u događa i da se puni onaj ljevak. Dobar, Mislim dobro. da je to jako važno za svakoga tko se mm. bavi prodajom. Koji su onda najčešći problemi tvojih klijenata? Ako govorimo o B2B prodaji, uh -huh. možemo razlučiti, razlučiti od, od, od malih mikropoduzetnika koji se može isto baviti B2B prodaj, ovdje ja govorim malo o većim firmama, korporacijama uh -huh. i tako dalje. S tim da, ja naglasak je samo kod nas što u Bičaničkom Zaltiku radimo s, i fokusiramo se samo na sajvete da damo B2B prodaju uh -huh. i prodaju nekakve više vrijednosti. Uh -huh. Znači ne radim FMCG, robu široke potrošnje, jer mislim da tu nisam... A, nisam na svom terenu, uh, ali ta neka priča danas koja muči mnoge koji se bave B2B prodajom jeste prije svega razlikovanje od konkurencije. Mm -hmm. Danas uh, su svi prilično slični mm -hmm. i svi idu na tržište sa sličnom pomodom. Imaš, ja znam... imaš primjer možda? Pa da, gledaj, znači, ajmo ovako, reći, ja kad dođem kod klijenta ili kad radim sa klijentima u B2B prodaji, mada to vrijedi i pucat posla kod mikropoduzetnika, gledam tri stvari u njihovoj prodaji. Gledam mm -hmm. što nude, mm -hmm strateški kako to nude i kako to rade face-to-face. -face. Uh -huh. I gledam balans ta tri elementa. I uh -huh. uh -huh. sad, tražio si mi primjer, znači, recimo imaš situaciju u kojem tvrtka prodaje softver. Okay. Koji služi, ne znam, za upravljanje zalihama, ERP i tako dalje. I taj softver je praktički u svojim, u svojim, karakternim nekakvim crtama, tehničkim ovaj, obilježima, vrlo sličan onome što radi konkurencija. Okay, ok, ima nešto što je plus, ima nešto što je minus, ali tu su ne uh -huh. I onda imaš s druge strane, taj drugi element to je strategija, kako mi to dugoročno donosimo na tržište, to uključuje i marketing i cijelnu politiku i šta god. Već, i tu se oni vrlo često preklapaju. Mm nije teško, ok, on to tako radi, tako ćemo sad i mi početi raditi. I onda ti ostaje ovaj treći element, to je taj nastup face to face, gdje prodavač u biti odrađuje taj završni kontakt i pokušava finiširati priču. E sad, ta tri elementa moraju biti u balansu i tvrtke, s obzirom da imaju ova dva elementa ponude i strategije, vrlo slična onima što imaju u konkurenciji, znaju da je sad jedini, jedini način da se razlikuju pozitivno je čovjek. Mhm to je taj prodajni djelatnik koji mm -hmm. je na teren i koji će pokušati izbalansirati pluseve i minuse, slabosti mm -hmm. i prednosti i to uh, prikazati na način da to bude sugovorniku da. interesantnije nego ono što je mm -hmm. konkurencija i koji je to praktički tu mm -hmm. I to je onaj dio prezentacija. Da, lila. plus, da. Da. Uh, ako govorimo o onome što ja mislim da je danas možda najveći izazov za prodavače i za tvrtke je promjena stvari na tržištu. Mm -hmm. No, to je definitivno... I, imaš možda primjer toga, promjena stvari na tržištu? Pa vidi, um, evo da ja vas pitam, šta mislite, to uvijek pitam sve moje, uh, onda je to upali se kliker u glavama ljudi, mada to nije moja mudrost, ali eto, uh, utvrđena na terenu. Ko je bio glavni izvor, ili što je bio glavni izvor informacija za jednog prosječnog kupca u Hrvatskoj ili svijetu prije 20 godina? 25. 25 vjerojatno neki klasični mediji, novina ili televizor. Glavni izvor informacija o nekoj po ponudi, ko je bio? Ili što je bio? Prodovač. Neće... Kako? Prodavač. Prodovač je bio glavni izvor informacija o nečemu što se nudi. Aha, u smislu ideš u trgovinu, kupiš, ne znam, deteđen i e, Govorimo o B2B, -u, pitaš... govorimo o B2B, -u. ja uvijek sad Dobre. pričam mm -hmm, o B2B, to okay, je da neka okay. moja uska specijalnost, mm -hmm, specijalnost znači mm -hmm. i uvijek govorimo o B2B, prije 20 godina glavni izvor informacija za kupca, on neće ili nekoj ponudi je bio prodavač. Ja dođem na sastanak i moj zadatak je isto tako da ga informiram o tome što se nudi i tako dalje. To se u zadnjih 20 godina dramatično promijenilo. Pa čak i u b 2 b Na Nagodim retailu. Gdje danas u retailu malo i kupac je zaista kralj. A u smislu da vlada svim i ima na raspolaganju sve izvore informacija mm -hmm. i praktički on on bira s kim će plesati na kraju. Prodavač mm -hmm. mu uopće nije potreban. Mm -hmm. Međutim, isto se događa i B2B-u. Um, još jedna specifičnost bićaničkog zaltega, za može što ja baš uh, ne pričam puno o nekim prodanim koracima, prodanim procesima, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 12, tako dalje, ja sam se naučio nekako više fokusirati na to kako kupac donosi odluku. Mm -hmm. Odlično. A, a, I po meni ovaj kupac donosi odluku nekogih pet koraka, bez obzira li B2B, retail i tako dalje, psihološki, ti si možda tu istručniji od mene, pa ćeš reći da sam upravo ili nisam ali po meni tih, taj proces sastoji od pet koraka. Prvi okay. je korak, ne zanima me, ne treba mi, imam već, uh -huh. znači nula posto interesa. Drugi korak je, ok, nešto se čarobno dogodilo i sad mi nešto treba, ali idem se prvo sad informirat šta se nudi, primjeno što donese bilo kakvu uh -huh. odluku. U trećem koraku ja donosim odluku, hoću li, neću li, to je u kojem znači, pravcu opice. idem, znači sad imam sve te informacije, kažem ok, da. hoću, ili neću uopće? Ili ću odgoditi Četvorka je, hoću, imam lovu, imam želju, imam sve, gdje ću. To što mm -hmm. znam šta mi treba, imam mm -hmm. sve što imam lovu, imam budžet. E sad idem ovaj, pregovarat, idem stiskat mm -hmm. ponudu. Petica je, odlučujem se, kupujem. E sad, prije 25 godina, znaš, kupac nas je treba u dvojci. Mm, treba nas i u dvojci, jer, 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 jer je tu je. bio jedan izvor informacije pro prodavač. Ok, da. možda sajmovi, mm -hmm. možda neka stručna literatura, ali glavna, glavni izvor je bila, bio, bio prodavač mm -hmm. u dvojci. Mm -hmm. Danas se to premjestilo. Mm -hmm. Danas eventualno želiš prodavača vidjeti u četvorci. Samo mm -hmm. da s njim možeš ispregovarati i vidjeti šta ti se noti. Ja, može jedan primjer, čisto moj mm -hmm. osobni primjer, znači, Uh, ja razmišljam kad se odlučim za neku kupnju razmišljam ono, ajmo se baš kroz te korake uh -huh. više manje i ono što je meni uh, nevjerojatno u mom biznisu je kako se netko danas uh, može odlučiti za opciju B umjesto opciju A ako je ista cijena na primjer, ako me pratiš i ako osoba B ima tri puta manje iskustvo uh -huh. nije li onda tu problem isto da ako je prodavač ili prezenter prije stao pred publiku, bez obzira na svoje iskustvo, znanje, ono, širinu svog znanja, a, ipak ima značajnu prednost. I danas. Pa ima, samo ti eh, prodavač, pardon, kupac, to je sugovornik, ti više ne dopušta tako lako doći u kontakt s njim. Mm -hmm. To me je mm -hmm. Danas je, recimo, gledaj, ja sam dvije prve kažete došao putem jednog cold call poziva do sastanka sa predsjednikom uprave Kroacija Airlinesa. Mm -hmm. Misliš li da je to danas da, da moguće? Jasno, jasno, da. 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 Nema šanse. Uh -huh. znači otežano nam je ne samo da nas uh -huh. kasnije kontaktiraju nego nam je i otežano uopće da dođemo s njima u kontakt naravno da je velika prednost i čitava naša filozofija prodaje bit će je dvojka jedinica na dvojku tu mi radimo jako puno uh -huh. a, da ostvarimo znači taj naš klijent ciljani možda još par godina neće trebati edukaciju uh -huh. a ja želim već sad dok je još kako se to kaže zelen uh -huh želim stvoriti ideju o nama da postojimo, mm -hmm. utjecati na njegovo ponašanje. Tako Bra. da kad dođe četvorka, da, da. ili kad on me kontaktira u dvojci, znaš, dve opcije, ja, možda. Znaš, da, da onda da. već ja imam bolju put da sam postao referentna točka. Da, je, super. Imam jedan fantastičan primjer, bar po mojim kriterijima fantastičan primjer. A, kad sam kupovao auto, a, na kraju, a, kad je prodaja bila finiširana, a, prodavač mi je rekao, to, to se danas sjetio, čitav si Čaldinija, zrna? Naravno. Uh. Da. A prodavač mi je rekao, dobit, će, dobit ćeš feedback obrazac na proces mm. a, ove kupnje. E sad, ono što te ja molim da meni pomogneš, daj, molim te napiši da si zadovoljan kupnjom i bit će ti jedno pitanje u tom upitniku, a, koji auto želite kupiti za pet godina, molim te stavi taj brend. Već tada, ako pričamo o Cialdiniju, mm. već tada... Točno to što si pričao, se stvara ono pretpostavka umu. Ja sam to kliknuo zbog njega, ali zapravo ja sam se i ovaj postavio neki cilj. Htio ja to ili nisam? Da, to ovaj... nekako trik A, koji je potica i incentiva za povinu budućnosti. Da, mislim, treba razmišljati dugoročno. Da, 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 I ono što sam želio reći da se vratimo o izazovima ljudi, gdje su problemi i tako dalje. Zašto objašnjamo ovaj kupovni proces? Danas imamo jako puno prodavača koji nisu svjesni promjene. Da Više nije stvar u tome da je moj zadatak njega informirati o ponudima i donijeti konkretne benefite. dat mu razlog zašto on želi samo naći informacije o mojoj ponudi, vjerojatno može naći putem interneta uh, vrlo lako. Znači, mm -hmm. evo, uh, radim se nekim onako industrijama koji su količno, uh, ne znam, prodaju poli, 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 poliuretana. Znači, vrlo specifična branša, mm -hmm. onako B2B i to. I ja, kažu mi ljudi danas, prije 12 godina, taj voditelj nabave koji kupuje te, te, te poliuretane za proizvodnju i ovaj današnji, ne možeš ih usporediti. Znači, on zna sve, ne trebaš mu. On ti samo zove da kažeš, ok, koliko centi, uh -huh. euro centi ćeš mi spustiti. Uh -huh. E, ali sad je već gotovo. Onda je već kasno. Uh, kad se počneš tuč oko cijene... Uh -huh. Nekad ćeš dobiti, nekad ćeš izgubiti, a mm u -hmm. konačnici ovaj više mm -hmm. minusa nego plusa. Mm -hmm. I to je pomaknuo se fokus. Znači kupci nam daju teže pristup njima u ranim fazama, mm -hmm. oni su puno informiraniji, mm -hmm. a s druge strane imamo prodavači koji još nisu svjesni dramatične promjene na tržištu. I zadnjih nekoliko godina zaista Bičaničko zaštitnik se u potpunosti fokusirano na to da, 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 da stvori tu svijest o, o, o potrebi drugačijeg gledanja na prodaju. Mm -hmm. I kako se onda postiže? Znači, kako onda postiže to u ovom okruženju gdje svako može pogledati na internetu neku, neku ponudu, mm. neke informacije o proizvodima, se napravi diferencijacija, odnosno napravi nekakav iskorak. Dobro, to me svi pitaju, to je logično pitanje. Sad to morat ću reći nešto što je suho, možda nije baš previše od pomoći, ali sve zavisi od branše. Uh, puno toga ovisi od... Ljudi kažu da je prodaja, prodaja. Uf dužno mm -hmm. poštovanje, da, neke temeljne prodajne vrijednosti su svugdje isto bez obzira što se prodavalo, ali opet je, kažem, jedno je prodavati, ne znam, poduretane, a drugo je prodavati, ne znam, uslugu fleet managementa nekoj firme. Mm -hmm. Koliko to, pogotovo kod nas, još uvijek ide onako, barem stereotipno, janjetina, neka... Bročkači. Znaš šta, kriza je to promijenila, yeah. došli su i gore, o, kako se to kaže, životni vijek, mm -hmm. znači o, generacija, gospodin Kosac je odradio s Tako došle su neke nove uh -huh. generacije ljudi, naravno još uvijek, mi smo Balkanu će toga biti prisutno, mm -hmm. ali relativno manje je toga, mada još uvijek naravno, Uh, neformalna komunikacija čovjek bude puno prisutnija kod nas nego ne znam, nije na sjeveru Europe. Je dobra strategija narod... onda ulagati u baš u to, nekakvu ono neformalnu komunikaciju sa potencijalnim klijentima, zvati ih na ručkiće, na ne znam... Vidi, uh, da, no, nema generalno kova. Nema, nema generu, znači plan zna, da svega na, da budiš svjestan ja. da postoji tih pet faza i gdje si ti. Znači mm -hmm. evo ja sam imao jednog drugog klijenta znači, koji me angažirao prije godinu i nešto dana i više sad, koji su imali ogromnih problema, činjeni su da, su, da im je stopa realizacije poslanih ponuda bila jako mala. Ne znam, od... od uh, možda na razini 2-3%, 4%. Mm -hmm. A ponuda sama, proces izglede ponude bio je bio vrlo zahtjevan, uključuje velik broj ljudi u timu, po 2-3 tjedna izrađuješ ponudu mm -hmm. za velike naučane iznose, ali u konačnici ti to se, se svede na nekoliko ponuda koje su prihvaćene ok na, na, na razini godine od toga se može živjeti, ali poanta svega da je njima sa 80% sedamdeset posto radnih vremenskih kapaciteta odlazilo na pisanje ponuda mm -hmm. i koje su bile redovito odbijane zbog cijene mm -hmm. njima ništa nije bilo jasno mm -hmm. zašto uložili smo toliko i trebali bi i proizvodnja i kapaciteti i sve i, i vidjeli su da, da su nekad sa tržište pozicije broj jedan počeli padati lagano upravo zbog toga um, i onda analizirajući njihov prodani proces što je uvijek radim, gledajući one tri točke i tako dalje shvatio sam im da, da im je strategija svedena na to da oni stalno rade u četvorci oni nemaju niti jedan prodajni alat niti marketinški alat s kojim bi zagrabili u jedinicu dvojku ili trojku uh -huh. nego su se ovaj, specijalizirali kao vanjski ured svojih potencijalnih kupaca koji kada im treba završna nekakva ponuda ili alat s kojim će pristisnuti nekog drugog od konkurencije uh -huh mogu se njima javiti, od njih će dobiti super ponudu, razrađenu mm -hmm. do bola, Aha. ali to je to. Da. To nekako možda čak i kao reaktivno, umjesto nekako da idu primjeru. Da, čekaš da, ono, proaktivno. i super je to, pazi, reaktivno, super je kad ti dolazi da. puno upita i svega, samo onda malo da hrđaš, mm -hmm. jer ostaneš, postaneš ovisan o tome da dolazi jako puno upita, da. ali konkurencija uvijek, uvijek postoji neko gladniji. Mm -hmm. da postoji. Ja sam siguran da, da postoje gladni treneri od mene u Hrvatskoj, mm -hmm. Gladni konzultanti, dobro hrvatska Hrvatskoj malo tržište, ali uvijek razmišlja o tome da nemoj nikad zasititi tim što imaš, uvijek budi siguran da ne postoji neko gladniji od tebe, da radi na tome da bude kreativniji od tebe, bolji mm -hmm. od tebe i ništa protiv toga, daleko mm -hmm. od toga. I onda imajući to na umu i ti moraš sebe mm -hmm. napređivati. A ovako kad se malo opustiš, kao što si ti rekao i kreneš razmišljati reaktivno, dođu u situaciju da si zapeo u jednoj fazi kupovnog procesa i da ti se kupci javljaju samo u četvorci. Uh -huh. I mi smo sad godinu i pol dana radili da razvijemo, mada ja nisam stručan za marketing u tom smislu, ali sam rekao, nađite nekoga koji će vam raditi dobar marketing, objasnite im što vam treba, da odete prema jedinici mm -hmm. i da u jedinici, iako može, može proći pet godina od kad, uh, dok ta jedinica postane vaš klijent, da. ali pet godina ti njega da. možeš obrđivati. ona onda kad mm -hmm. dođe trenutak da mu treba proizvod poput tvog ti si mu mm -hmm. jedan od da. referentnih točaka. Da da. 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 da, da. Inuče imali smo, mi smo držali predavanje na jednoj konferenciji zajedno, nažalost nismo se stigli vidjeti. Mm -hmm. Na toj konferenciji isto je alvira držalo predavanje i Elvira je bila gost uh -huh. naš, i uh, ja sam postavio pitanje znači kad sam se ja upoznao s knjigom od Michaela Porta uh, ja sam imao uh, respons na tu knjigu kako sam ja jebeno uspio sedam godina u biznesu preživjeti ne znajući te stvari uh -huh. Elvira je na to odgovorila energija koliko danas ono ljudi mogu uspjeti, 2018. i dalje od toga, samo s, ener s energijom bez strukturiranja svojih biznisa govorimo o, o, o malim, o mikropoduzetnicima čuj um, malo teška tema za one koji će ovo slušati možda ne žele čuti o, ali svaki poduzetnik ima svoj rok trajanja mm -hmm. i jedno je nama ovako vidi nas koliki smo ovaj uh, durat mm -hmm. daljnjim smo godinama ali pozvao sam nažalost jako puno mikropoduzetnika koji su čitav svoj život na svojim leđima vukli mm -hmm. čitavo poslovanje jer ako makneš njih iz poslovanja poslovanja praktički mm -hmm. nema firme mm -hmm. nema a, i, i hoće energija znaš ho, hoće energija durat jedno vrijeme ali mm -hmm. na kraju ti imaš samo tolike baterije koliko imaš Do. i onda se Do. počneš raspadati psihički i zdravstveno i nažalost to sam vidio puno puta u situacijama gdje nisam čak ni mogao pomoći mm -hmm. jednostavno ta, ta potreba mikropoduzetnika mm -hmm. za mikro mm -hmm. a to je ta posljedica mm -hmm. toliko si uložio snage energije truda u svoj biznis i ti najbolje znaš šta toj bebi treba mm -hmm. Da. i u jednom trenutku to je bilo potrebno a jednom trenutku to više nije potrebno ali ti, pre, ti ne shvatiš da to više mm -hmm. nije potrebno da. i ne želiš prihvatiti da je to potrebno i ostane po starom mm -hmm. i onda ti evo recimo primjer imaš firmu od 40 zaposlenih i promet od 20 nešto milijuna kuna imam primjer iz prakse neće navoditi mm -hmm. sad mm -hmm. ovaj, imena mm -hmm. ali u biti kad makneš vlasnika iz da, te, da, da, iz te da, nađbe da. sve se sluši kao kola od karata. Znači, doslovno, da. to, pazi, 40 zaposlenih, da. 20 milijuna da, prometa, znaš koliko takvih da. ima? Da. A zapravo onda bi takve firme trebale danas stvarno razmišljati da imaju i prodavnog trenera, i biznis koča. i A ima ono... njih, ima ih. Hvala Bogu, ima mm, ih. Mislim, ne bi ja radio taj posao da ih nema. Ali, nažalost, još uvijek je zabrinjavajući broj firmi koji, je vlastnika, <laughs> koji nisu... Koji ne prepoznaju problem, da. reći? To sam ja prepoznaju oni neki od njih problem. Ali treba im pet godina. Ne, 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 neš kako ne na petnice. Nego u sebi oni to vole. ima smisla, da. U sebi oni vole, vole se osjećati korisnim. Vole se osjećati kad im moraš doći po uzoru rukave i reći, e, slušaj, gdje da stavim ovu bocu, Dva cm lijevo, 2 cm mm, desno. Da. I oni su svjesni da time ovaj, doslovno bijaju poslovanje i guše ga, mm -hmm. ali ja sam primijetio da je u njima postoji onako, to je ko, onako, kako se to kaže. Ovaj... A to bi nekako možda bio i ego, Ili vi zaposlenike. Ja, ja ne. Ja ne. Devo, ja imam, vidi, ja da. imam, ja imam, treba među vremenu sad četiri zaposlenika. Da, I pričali smo sa so Žepesom pred tjedan dana, on je rekao da si ti jako dugo funkcionirao samo sa asistentom ili asistenticom. Pa ne, ja sam većinu od mojih 11 godina što sam baš Direktno i samo s tim bavim, im bio sam. Znači dvije tisuće mm -hmm. petnaest sam mm -hmm. zaposlio osobu za marketing baš. Mm -hmm. Ove, I sad međuvremenu je supruga u... mm -hmm. unutra isto koja vodi financije naravno, mm -hmm. imam još dva djelatnika jednom u drugom projektu. Ali, ono što ti želim reći, a, a moram biti iskren, naš, eh, postoji neki vrag u tebi koji aplaudira yeah. i raduje se kad ti dođe eh, djelatnik i pitate da nešto to je ta nešto da, u nama što, da, da, da. što nas čini uh, da se osjećamo posebnim i uh, uspješnim kad te ljudi dolaze i mm. pitaju te uh, i ta, to, moja potreba da uđem unutra da riješim neki problem znaš džavo je to je to je to stvarno ljudima ja, ono, vidiš da ljudi to, to je kao neka vrsta droge ne znam kako to može pogrešno naziv mm -hmm. ali ste vr neka vrsta droge koja te stalno da ona vidiš važan sam ja da, ono neizostavan element ako mene nema da, da. kome mene to ništa. ne bi, da, to da, ne bi da, godilo da, da, da se razumijem. tako da nije, nije to baš tako jednostavno se ja razumijem te ljudi, pogotovo sad kad imam zaposlenike i kad se na sto različitih strana još uvijek ti imaš potrebu iako ja o tome pričam da se razumijem mm -hmm. stalno mm -hmm. nemoj pazi nemoj mikro i nemoj ono. ja sebe uhvatim nesvjesno da, da. kako guram prste da, tamo gdje mi nije mjesto i onda shvatim recimo da sam totalno glup jer sam sad oduzeo njemu mogućnost razvoja mm -hmm. da, da, da. Mm -hmm. Bada da bi moji djelatnici najbolje mogli reći koliko sam ja mikromenadžer koliko nisam ja mislim da nisam mm -hmm. ali sigurno bi dali tu i tamo mm -hmm. nekoj epizodu, ovaj, navesti gdje sam se pokazao kao tipičan mikro surove strasti to je bila jedna važna točka u tvojoj knjizi jel tako znači kako početi uh, delegirati kako početi da da jel mal, mikropoduzetnici pogotovo početnici poduzetnici Jel' rade sve sami po defaultu zato što moraju, jel' tako? Jel. pa prvo vrijeme sigurno. I ja kažem, kod mene je to trajalo 7 godina. Mm -hmm. Ali onda je, to je sad, period, ja bih rekao nekakve tranzicije. Jel' da? Mm -hmm. Odjednom, so, Znači, ono, vrijeme je, dosta je, postigli smo šta se može ovako sa jednom osobom i sad dajmo dalje. sad je to neko zapri, neki korak koji da. treba čovjek napraviti sam to sa sobom. Je o, ali to je, ogroman, to je znači, ogroman korak, znači, nije li? Meni su dvije prepreke bile. Ovaj, uh, s tim da sam jedna bio svjestan, pa sam nju lako, i biti sa radošću sam je ovaj, prevazišao. A druga je bila više psihološke naravi koje je bilo teže za, za, za preskočiti. Znači, broj jedan taj, ok, ja želim biti, ja uopće nisam želio biti. Ja sam jedva čekao nekome dati Aha. da se bavi, ja sam u jednom trenutku došao, ne znam, na 16 radnih sati dnevno. Uh -huh. To je krenulo pucaj od posla. Uh -huh. Znači, to je čitav marketing, tekstovi, objave, uh -huh. Facebook, uh -huh. vođenje, objašnjavanje, boostanje. S druge strane, bit će LinkedIn, treći, fit za... Znači, baš sam 16 sati na dan. Da, baš, da. Da, baš, izbocivo, dan. Ona, baš je znači. bilo... Pa ću i šesto i nešto tekstova imamo na pucaj od posla na blogu. Mislim. I to si sve sam napisao, a? a 80% da. toga. Da. 80% da. toga. A, bari... A psihološka barijera koja je mene tu i opet je prepoznajem kod drugih poduzetnika jeste strah od toga kako ću ga platiti. Da, apsolutno. je. Yeah. Znaš, to je bilo moja. Nije, mm. Meni je bio problem njemu dat. da je da. tu, vjerojatno bi sam, možemo sad nekad i previše slobode damo u smislu mm. da ono, nemam, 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 nemam s tim problema. Moj najveći strah je bio ok, kako ću ja tu osobu platiti. Mm -hmm ovaj šta ako da. E, je naša. Da da, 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 da. Yeah, yeah, yeah. Danas, inoš, sutra, je, je je Danas sutra nemaš da. Uh, da, ovo yeah. ono uvijek si u toj amplitudi i yeah, rada yeah. i manje rada i manje Ne znaš rada, koji viš... faktor ti može ono doći da Da. Solo si znaš sve na tebi dojed danas danas, recimo jedna od tih ajmo reći, tih demona s kojim se ja borim mm. kao kao trener, da je ono više tržišno ovaj. Tržišnog kar karaktera, a to je činjenica da jednostavno si se bojao platiti osobu. Jer šta, mm -hmm. kako ćeš je platiti sutra ako posla nema? Mm -hmm. A s druge strane, ja mogu sada reći da nisam Vedrana zaposlio prije ili bilo koga. Mm -hmm. Mada, Vedrana, ti si bog. <laughs> Ove, da sam ostao solo, ne znam da danas bio tu gdje jesam, niti sad, ne znam, tim povećanjem prometa kojeg imam, niti širenjem. Evo, rijetko se hvalim, mm. ali stvarno sam, po, sam ponosan na činjenicu da radim sad treninge u Švicarskoj, njemačkoj, mm. u Njemačkoj, u Austriji, na njemačkom jeziku, da, Super. ono, da sam probio to tržište I, I, to mi jako puno znači da su nas kao Hrvate prepoznali kao trenere mm. vani ali to sve ništa ne bi bilo moguće da nisi imao nekoliko ko bi operativu riješio do, i sve one do. stvari, jer se ja ne bi mogao pozdraviti s tim mm -hmm. stvarima tako da mislim da su to dva straha dva i dvije, dvije prepreke u razvoju poduzetnika, ta, ta. znači broj jedan no, je noc. ok, ja to najbolje znam, znam sam mm -hmm, mm -hmm. ako neko drugi bude radio, on će zeznuti i onda ja to moram ispravljati onda bolje da ga nemam mm -hmm. a drugi je kako ću ga platiti mm -hmm, mm -hmm. A, ovaj prvi Rekao sam već, to nekad ima veze sa vlastitim željom da ipak budeš u centru pažnje uvijek mm -hmm. i strahom od toga da će ti neko tvoju bebu uništiti, koji mm -hmm. si toliko trudio dignuti noge. A drugi strah od toga da li ćeš ga platiti je ne znam, nerazuman. Ako ti dobro ide, a meni je onda dobro išlo, nije bilo razloga zašto ne. Samo je trebalo malo riskirati, ali Bože moj, bez rizika mm -hmm. ono, ništa. Mm -hmm. Čuvi, samo moraš biti spreman na to da ćeš u jednom trenutku, ja ne znam, ja sam... Nije bilo auta, nije bilo ništa, nego sam kupio neki stari auto, pet godina star, umjesto nekog novog je godišnje radi 50-70 tisuća kilometara, ali rekao sam ok, sad nećeš uzeti, ne znam, nego ću uzeti kiju karavana, pet godina mm -hmm. starog, samo da te vozi okolo, a sve te novce ćeš je, dati njemu. I o, godinu i nešto dana je trebalo, dok ja nisam osjetio, aha vidi, mm -hmm. to što on radi, to sad konkretno donosi mm -hmm. lovu. To više nije sad samo operativa da mi printa materijale za trening no. to, nego, nego marketing koji on radi u pozadini, mm -hmm. je počeo donositi konkretne rezultate. Mm. Ja bi to mogli reći da je nekako rok ili nekako ono očekivanje, znači kad se krene u taj korak, da je potrebno oko godinu dana da se dobije nekakav povratni ono, povrat investicija, tako kažem, ali rezultat. Da vidi ovako, uh, ako govorimo recimo B2B prodaji, mogu konkretno reći, ja mislim na brojkama, znači jedan komercijalist terenski, ako prodaješ nešto što ima to neku malo višu vrijednosti, to ajde računa košta 200.000 kuna bruto godišnje. Mm -hmm. 200.000 kuna brutogodišnji. A mm -hmm. ako radiš sa nekim rucom od, ne znam, 20% što je optimistično, on mora napraviti milijun kuna prometa da bi on sam sebe isplatio. Mm -hmm. A da bi komercijalist bio u stanju za raditi milijon kuna, on njega moraš ili kupiti gotovog, mm -hmm. da. što opet donosi neke svoje rizike, mm -hmm. jer da. nikad ne znaš kako će funkcionirati u novom okruženju. On kao tako, da on donese, odmah donese milijun kuna, a ili ćeš biti strpljiv pa ćeš graditi nekog uh, od nule. Što, što bi Pazim, ti odabrao? kuna napraviti od, nije jednostavno. Što bi ti odabrao? Ja? Da. Uh, uvijek od nule. Od nule? Uvijek od Zašto? Nule. Zato što ja onda imam direktni utjecaj na, na to kako, kako prodavača stvara. Uh -huh. I ja, lojalnost ima to isto, A da, ona je te, opet, dan. to je higijena. Naravno, a lojalnost traje onoliko koji si dobro prema njemu. Uh -huh. Znači, lojalnost je vrlo lomljiva, uh -huh. krhka uh -huh. stvar. Uh -huh. Kao poslodavac moraš stvarno paziti na to da budeš pošten, pošten prema svojim ljudima i ovaj, da gradiš odnos na, na nekom povjerenju jer vrlo brzo to uh -huh. ode k vragu. Ono što sam želio reći, recimo ja mojim klijentima, evo nedavno sam rekao, se sam jedan sastanak prošli tjedan i e, sugovornik je rekao koji ima problema pronaći komercijaliste a ima ja mislim jedan za zaposlenih što u trgovini što u proizvodnji, malo u retailu, a trebamo terenac. Mm -hmm. I onda sam ga pitao, ok, ste pitali neke od tih ljudi koji rade u proizvodnji ili u retailu, imaju li eventualno želje ili interesa, motivacije raditi na terenu? Ma rekao, nema šanse, niko od njih nije to, rekao, jeste ih pitali? ma mm -hmm. rekao, nisam. A pa šta imate izgubiti? Da, da. Ne bi bilo prvi put da među njih 30 ljudi ima nekoga koji iz potrebe da. ili iz želje da. bi radi na terenu. Da. A Zabravo, pazi, to su da. ljudi koji dolaze iznutra. Da. To ti je da. ono što govorim. Yeah, to je ona knjiga Good to Great, mislim da si ti čito, sigurno Voras, uh, predpostavljam da si čito. Uglavnom, a, znači, radi se o studiji a, kako se neka osoba na, na nekoj, nekoj višoj poziciji snašla u firmi. Da li je bila već dio organizacije ili je uzeta neka vje, zvijezda izvana. Aha. Zvijezde izvana to što kažeš, ajmo reći komercijalist koji ono ima iskustvo, se po njegovim istraživanjima nisu snašle u odnosu na očekivanja, dok su ljudi iz organizacije znali ono baš. To, to je, je logično. Nekako. Da. pazi evo, da. neki od najboljih prodavačica s kojima sam ja radio na terenu, jer sam prvih pet godina radio isključivo samo terenskom mm -hmm. prodajnu edukaciju. Znači nisam radio in house, ništa, nego samo na terenu, mm -hmm. sjediš u auto i voziš se s njima. Neki od najboljih komercijalista su bili ljudi koji su došli skladišta iz proizvodnje. Mm -hmm pazi on zna sve on, on zna robu da, on, on zna da, procese da. on zna ljude on zna sve vjeruje u proizvode pazi pa nema ljepše gledaj da. ja uvijek kažem najbolji prodavači su inženjeri samo oni to ne žele priznati mm. Žao gledati prodavače inženjeri kad prodaju mm -hmm. jer su stvarno faka dobri znaju struku ja evo reću sad jednu stvar ljudi su uvijek i znali kad ja to kažem ali ja mislim da prodajne vještine nisu najvažnije za uspjeh danas nisu koje su struka Misliš? 100%. posto. čudno ču ta... 100%, pa ne, budimo realni ljudi. Ko, o, o, ok, ja ti mogu prodati jednom bez vlastitog znanja, ali drugi put neću nikad. Danas, upravo ono što smo pričali, kako je danas teško, danas ljudi cijene struku. Znači, zaista ta, ta struka opet mora biti higijena. A te kad imaš dva stručna, jednako stručna prodavača, onda o, dolazi onaj element ko će kako to odraditi Ali struka mora biti da. Ja, ja otvorno kažem, po meni struka je ključ. Da. Ali dok imamo dosta prodavača koji se ne razumiju u struku. Da to je njihov problem. Misliš da je to krivo? I bit će sve veći problem. Jer ta, ako, ako, govorimo, barem o prodaj stvari koje imaju neku visoko tehnološku dodatnu vrijednost i tako dalje. Mm -hmm. Pustimo sad ako prodaješ, ne znam, pivo ili mm -hmm. sad doprostite dječki koji prodajete pivo, ali volimo o kompleksnim proizvodima. A kako bi funkcionirao recimo model gdje imaš profesionalnog prodavača koji priprema teren i onda za sva tehnička pitanja imaš osobu iz struke? Vidi, nema, nema naš kupac više vremena da sa mnom sastanući tri puta. Da, da, jasno, jasno ako te primi jedan na jedan sastanak mm -hmm. to je već super jer danas mm -hmm. ima jako malo vremena mm -hmm. imali su puno, prije su imali vremena ja vidim po trajanjima sastanaka prije si mogao biti dva sata na sastanku bez problema mm -hmm. danas ako dobiješ pola sata četrdeset pet minuta mm -hmm. ti si na konju mm -hmm. njima se znači moramo se prilagoditi onome što se događa našim kupcima našim klijentima a po meni u onome što ja radim a to je kažem savjetodavna prodaja Ključ jeste struka. Ja ne mogu reći da je prodaja, prodajne vištine su najvažnije, kad ja smatram da nisu i to mi je pokazalo neko iskustvo na terenu. Mm -hmm. Ti moraš imat, ja moram biti u stanju kao trener, znati govoriti o čemu ja pričam. Pa čak moram znati malo HR-u, moram malo, malo znati o mm -hmm. marketingu, mm -hmm. sve, znači, taj dijapazon znanja koji je jedan prodavač danas mora imati su sve širi i širi. I sjetimo se, izvor informacija temeljni više nisam ja nego internet. Mm -hmm. Ali ono što jest uloga prodavača je da Problem kod informacija sa interneta je to što su, njih ima brdo. pogledajte danas. Da. Piši, piši nešto u Google i dobit ćeš mm. možda i overload, overload informacija. Onda je moja uloga kao prodavača doći od kupca i njemu stvoriti sponu. Da. I sortirati to znanje da on iz toga može izvući. Jednu, naj, jednu najbolju rečenicu koju sam ja čuo, a to je rekao ja, moj kolega, nizozemski trener, prodajni, rekao da je zadatak danas prodavača pa čak bez obzira da li je B2B, da li je retail, da li je usluga. Kogod prodaje nešto, danas mora biti u stanju navesti sugovornika na pomisao, vidiš o tome nisam razmišljao na takav način. Da, da. Je. I to je meni ide. Da, A kako ćeš to napraviti ako, ako, ako nemaš znanja? Kako ćeš to napraviti ako nemaš znanja o tome što, što ja... Kako bih ja mogao prodavati svoje treninge da nisam prošao to sve, imao tu struku i... Evo, jer mislim, ovaj, uh, Hrvati su uvijek neko skeptični za čitanje knjiga. Ja osobno mm -hmm. smatram da bi Hrvati trebali svih čitati puno, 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 puno više. Naš mm. zadatak i posao mm. jeste čitanje knjiga, educiranje, da, da, da. tako dalje. Kako ja mogu izaći van pred, pred trening ako nisam pročitao barem 15 knjiga godišnje o nekoj mm. temi, mm. Uh, educirao se. Kako neki mm. inženjer može nešto reći bilo što ako nije bilo nekoj edukaciji. Da. Struka ljudi prije prodaje, mm. a onda ide prodaja. Koliko mm. to ovisi o tome koje je sugovornik sa druge strane? U ovom slučaju kupac, odnosno klijent. Jer isto tako postoji drugi nekako, ako ništa drugo, je stereotip to, da uh, oni koji, ako se radi o velikim firmama, oni koji nabavljaju nešto, proizvod tako dalje, često nisu korisnici toga istoga i ne znaju baš puno o njemu. Pa zato će ti dovesti na sastanak onda kolegu koji tome zna, odjednom se nađeš u timskoj prodaji pa ti s jedne strane stola stoji šestoro ljudi, vojitelj nabave, voditelj voznog parka, a drugi, vojitelj... ti stojiš ti, ti sam. I onda sad pazi ovo, svako od njih kupuje svoju priču, mm -hmm. vojitelj nabave kupuje samo brojke, Mm -hmm. Vojitelj voznog parka, ako prodaješ nešto što je vezano za ne znam, nekakve, nekakva prijevozna sredstva, kupuje um, ne znam, nekakav vrstu nečega što će mu pomoći da bolje i lakše odružava. Ovaj treći gleda samo možda neke svoje interese. Mm -hmm. Tako da zahtjevi za prodava zahtjevi za, uh, koji stoji pred mm -hmm. prodavačima danas su više struko kompleksniji nego prije. To sam mm -hmm. siguran. A to mi govori kolegi koji su možda radili 80-ih, 90-ih pa na ovamo do da je onda bilo i vrijeme svega i svačega, ali mm -hmm. pomijenilo promijenilo se. Jednostavno, zato kažem, struka što mm -hmm. više, ali Boga i ovo što mi radimo. Mm -hmm. A, to, to su te retoričke sposobnosti, izražavanja, komunikacije. Nije ni čudo kad ljudi kažu da je ono 21. stoljeće stoljeće nekakvih misli, komunikacije, mm -hmm. interakcije, mm -hmm. jer puno toga se automatizira i ono radikovat će samo onaj koji zavno zna sjest jest mm -hmm. i, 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 to, ispre, to svoje znanje isprezentirati. Mm -hmm. Da. Koja je tvoja definicija prodavača? Tko je prodavač? I tvoja definicija prodaje? Što je prodaje? sad si me našao. opet ja mogu, re... znači... Jedna, rečen, jedna re... rečenica, prvo. Uh, Ili? Možda... Ne, ovako može... reći. Ono što je upornost, sreća, znanje, to proizvod ili jer bez A. upornosti nešto, ništa. Uh -huh. Uh -huh. Ne, ne napor, ne biti naporan, ali biti uporan. Uh -huh. Uh -huh. Kad si uporan, činjenica je da te malo i gore pogodi sreća uh -huh. i onda imaš uh -huh. oskačnu dasku. Da. I tek onda na kraju dolazi ono što nudiš. Ok. Još jedno pitanje. Uh, daj nam uh, svoju prvu asocijaciju, znači drugu riječ, uh -huh. sinonim, tvoj sinonim za riječ prodaja. Pomoći. Uh -huh. Super, hvala. hvala. Pomoć. Kome? Klijent uvijek naravno. Klijent. Uvijek pomoći. On mora vidjeti, vraćamo se na ono da ga navedeš da sam sebi kaže o tome nisam razmišljao na takav da, način. Da. To, to, je, ovaj, uh, to je moj zadatak, pokušati ljudima dovesti novu perspektivu. Uh -huh. I to ljudi ne danas cijene. To im fali. Uh -huh. U to mnoštvo informacija uh, treba im opet neko uh -huh. mjesto gdje će to iz daleka moći pogledati, kao uh -huh. ah, vidiš. Uh -huh. treće vidim sad ono smisao toga da uh, prodavač mora znati i tehnički, odnosno dio, detalja o proizvodu. Ja recimo ako spominješ onaj poliuretan, znači kako navesti kupca da vidi tu sirovini ili taj proizvod na nekakvi drugi način. Ja. Da. Ma nije to sad... na, nije, nije poata tome da ja, ja znam možda sam da, da bih stavio pogrešan dojam, ja ne mislim da mi moramo biti stručni zato da bi njemu pričali o tome što mi nudimo. Mm -hmm. Nego da bi doveli to u korelaciju sa njegovim potrebama mm -hmm. i da bi, to njega, da bi ga naveli da on to pogleda iz jedne druge perspektive. Mm -hmm. Ukoliko se bi mogao postaviti dobro pitanje znači ti kao nlp znaš koliko je, koliko je a, pitanje kao alat mm -hmm. možda i ključno. Da, da. Pričanje, pri, pitanje i priča. A, metafora. Ali, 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 ali da bi to pitanje bilo kvalitno, ono mora biti temeljeno na nečemu. Da, da, A to znači da, da moraš imati struku. Da, da. da možeš postaviti pravo pitanje u pravom trenutku. Mm -hmm. naš, ono. Ove, tako da to je, mislim, zato nije tu struka da ja u njoj prbljam mm -hmm. i čovjeka ubijem prodanim monologom, nego mm -hmm. samo da znam ok, kako ću ja sad njemu pristupiti. Mm -hmm. Poznavati njega, poznavati njegovu, njegovu poslovanje, poznavati mm -hmm. proizvod, poznavati konkurenciju. Znači, zaista moraš postati ono uh, specijalac. Mm -hmm. Što misliš u više situacijama, to je bilo u par filmova, čini mi se i kružila je Facebook ili tako nešto, ona fora tipa Prode mi olovku. Svi to? Da, čist... Jordan, Belfort, Bugs Wilson. Da. da. da, znam, znam. Pa, znaš, mislim, uh, i u treningu ja to znam nekad napraviti, ali, naš jedno je film. Na filmu je to neko napisao, ne to odglumio. Ali ideja je ključ. Ali, na nači, što brže naći potrebu. Više ćeš vidjeti vidjet sposobnost reakcije, brzinu da, reakcije. Da, kojem, da, I šta je da. prije svega ovaj, instinktivna reakcija uh -huh. uh, prodavača kad uh -huh. staviš. Mene uvijek zanima instinktivne reakcije, što je ono što ti je pod kožom, što će prvo izlet uh -huh. van. Uh -huh. Onda je vidiš u kojem pravcu. Tako da da, definitivno kao. Pa ja mislim ja dosta često mada nekad na početku nisam bio ljubitelj, sad sam veliki ljubitelj simulacija prodanih razgovora. Jer ako to dobro odradiš, u njoj mora izaći van ono što prodavač jeste. Jednom trenutku oni se zaborave, mm -hmm. zaborave da je to simulacija i pokaže se ono njihovo pravo prodajno lice kako to inače rade. Mm -hmm. Svašta čovjek može ovaj, naučiti od njih. Da. A, tako da, ne loše. Ne, Mada, ne znam, ovaj, a, bojim se da takve, takvi prizori u filmovima prodaju svode na... Da, na, na trikove. Prodaje danas na puno više. Da puno da, da, je i to je, recimo, ja ću reći ono, baš iskreno, znači kad meni dođe neki upit za prodajni trening, ja ću pitat što točno ljude zanima, jer ono što im ja mogu dati je rapo, mogu im dati generiranje emocije, ali ako me netko pita za strukturu, ja ću preporučiti tebe, znaš, jer ti imaš template-e, imaš skripte, imaš ta, takve stvari, imaš ono cijeli proces. Da. Ma dobro, template i skripte ja nemam u smislu da, da ću ja ljudima dat uh, sad korak 1, 2, 3, 4, 5. Mm. Ja samo ljudima os, želim osvijestiti ideju da postoji kupovni proces mm -hmm. 1, 2, 3, 4, 5 uh, i da se mi tu moramo prilagojiti. Mm -hmm. To je da ne mogu nekome ko ne želi i ne treba prodavati kao da, da se nalazi u fazi 4. Da. Ili nekome koji je u fazi 2 početi prezentirati, tako dalje, tako dalje. Mm -hmm. To su ti problemi koje sam ja primijetio da se prerano počinje nuditi, prerano počinje prezentirati pre izlazi izla, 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 izla iz razgovora. Mm -hmm. I ono što je za B2B prodako ako govorimo o to tome najveći za to što nemaju kontrole nad jedinicama. Mm -hmm. Ajde mi reci ako pričamo o malim poduzetnicima, mikropoduzetnicima, što je njima ajmo reći najviše mind blowing kad ih upoznaš sa nekom idejom, konceptom o kojem nisu razmišljali. Jel li to mikromanagement, je li to pozicioniranje? Je li to... A većina njih reagira na moj ovaj koncept kapetana kormilara i mornara. Mm -hmm. iz, mm -hmm. uh, ako imaju dovoljno discipline da rade, onu mm -hmm. uh, ispune ovu moju molbu koja njima dajma da vode dnevnik radnih aktivnosti. Mm -hmm. uh, dobar dio njih ostane osupnut činjenicom koliko vremena provedu mm -hmm. ne znam, radići, po navodnicima, kao mornar, tj. kao običan djelatnik mm -hmm. u svojoj firmi. Iako možda imaju testero ili petero zaposlenika koji bi mogli to sve odraviti. Pa do u roku od mjesec dana su se jako malo o, vremena bavili mm -hmm. a, time kako kamo taj brod plovi. Um, to je najčešće. Čuo si za Grand Cardona, zar ne? Da. da. Ja sam završio njegov program pred dvije godine i a, ima nekih 300 sati. Znači. Mm -hmm. i Ja bih rekao kad zaokružujem tu cijelu priču, da sam dosta malo tehnika od njega dobio koje nisam znao, no jedna je bitna stvar koju sam dobio, a to je taj sales mindset. Koji je, za koju smatram, ono, zato se zovu surove strasti, ovoga, mm -hmm. da je mindset bitnije nego strategija. Znači, dakle, dok god osoba se ne nalazi u mindsetu, strategija ono, ne mogu imati takav, ajmo reći, turbo efekt. Što misliš o tome? No, vraćamo se na to, ja sam to nazvao energijom ili, ili ono, našu upornost. Ja, ja prvo identificiram sa upornošću, mm -hmm. ali ne u smislu da sad nekome si dosadan i napraven, mm -hmm. nego prvi svega upornošću da se boriš sa svim izazovima mm -hmm. koji dolaze na, na putu kojem ideš. Mm -hmm ako si poduzetnik ista stvar uh -huh. znači treba ti upornost bez upornosti uh -huh. ništa uh -huh. i šta ti vrijedi najbolja strategija ako niste dovoljno uporan nju ovaj, uh, realizirati uh -huh. u smislu pratiti ono što si se uh, dogovorio uh -huh. uh, znači, čemu strategija ako ćeš svakih dva dana mijenjati uh -huh. uh, smjer kojim ideš uh -huh. čemu strategija ako na, prvim, na prvom problemu odustaneš ili staneš Upornost je temelj svega, a opet higijena. Znači, mm -hmm, ne, ne, možemo pričati o ničemu koliko čovjek nema tu... A upornost je opet vada temelj na nekoj vražoj motivaciji, mm -hmm. na nečemu, da. nekoj surovoj ili sirovoj strasti da, da. koju sjećaš ja, za ono što da. radiš. Znaš, Jel bi za sebe rekao da si uporan onda u svom poslu kao treneru? Pa da, mislim... To... Imaš faze, vjerojatno, koji su a, Naravno, mislim, uvijek, uvijek se pitaš čemu, do kada i sve, ali u konačnici zadnji sentiment, zadnji osjećaj koji ostane, ajmo dalje. Mm. A što ti, ako kad se dogodi, ako se dogodi, što ti onak najviše ono, odzvoni u glavi, a, kao kvragu i sve, što prethodi tome? A sjetim, se, sjetim se uvijek najčešća trenutaka koji su bili možda još i teži. Malo, mm -hmm. ono, mislim, ako sam to mogao prije, ne znam, 12 ili 15 ili prije 7 godina, sjeti se onda, sjeti se ovoga, mm -hmm. ovo je ipak situacija koja je ono, ovaj... Uh nešto što je rješivo mm -hmm. i znači, ja samo vratim mm -hmm. nazad film prošlosti gledam mm -hmm. kaj vidiš šta si već prošao sad želiš da. Mi reći da ćeš sad zbog ovoga ovdje odustat napraviti nešto drugačije mm -hmm. Pići dalje i to je to mm -hmm. samo naravno uvijek je ovaj, uh, važno da se čovjek razvija od njegovo poslovanje razvija da nije stalno se na njemu mm -hmm. znači da. Ja sebi kažem, gledaj, sad imaš toliko ljudi, imaš to, pa Bože moj, pa moralo, moralo bi biti lakše nego što je bilo mm. prije. Ajde mi reci, reci nam, molim te, da li je biti poduzetnik ili prodavač, poduzetnik-prodavač zapravo proces osobnog razvoja? Definitivno. Ako priznaješ sebi sve svoje mane i slabosti i mm. dobre stvari koje radiš, definitivno se razvijaš Ja bih sam ista osoba kao što sam bio prije, mm. prije, dobro, uh, no, dvije i druge kad sam otvorio, am reći da sam poduzetnik, mm. reći godina, sam 15 godina, Uh -huh. nisam definitivno isto. osoba, toliko sam naučio sebi gdje su mi granice, kako te granice probijat uh -huh. kad želim probijat kad ne želim probijati. nekad čovjek i, ovo, i moramo, mi kao poduzetnici moramo paziti na sebi uh -huh. jel ti kung fu pomogao, Wing Chun pomogao u razvijanju mindseta, da ili ne ili pa. doprinos mindsetu, ne znam Znaš, to je sad jedan odnos mene i tog, tog borilačkog sporta koji je ovako se razvijao kroz godine. Mm -hmm. a, a, ne da mi je pomogao, nego ja to ne razlikujem. Ako baš... Pa, da. da. Ako baš da, moram da, reći, ja to da, ne razlikujem. Znači, ali gledaj, bilo koja životna aktivnost, ako nešto radiš, želiš postati u tome bolje. Mm -hmm. Sad, svirali mi tu u gitaru ili bubnjeve, ili bio poduzetnik, ili se bavio nekim sportom, imaš želju postati bolji. Uh -huh. Uh -huh. I taj mindset biti bolji, rada na sebi, to je ti isti, isti vrak koji uh -huh. u poduzetništvu. Radiš na sebi, Ovali, u trenutku staneš kao poduzetnik, gotovo, nemaš ti više uh -huh. ništa, onda tražiš na tržištu. Da. Evo, recimo, da sutra imaš priliku napraviti nešto u svom poslu, u svojoj firmi, što dosad nisi napravio, da imaš optimalne uvjete, što gotovo bilo, novci, što gotovo bilo, šta bi napravio? Uh, upravo intenzivno razmišljam o tome da sljedeće godine zaposlim trenera, konačno. Uh -huh. Mm -hmm. okay. To je sad sljedeći izazov s kojim se susreće. Znači, zaposliti jednog trenera onako full time. Da. To je, imali smo ti jednog gosta ili gostkinju. A, i baš smo došli na temu delegiranja i kaže da ljudi kad zaposle, znači kad odluče delegirati, sad je došao trenutak ono da zaposle nekoga, da zapravo zaposle osobu da radi stvari koje oni vole umjesto kontra. Ako pratiš. Da, da, ima, ima tu logike. Ja želim zaposliti trenera zato što jednostavno bujam posle kojeg sad imam, da. Uh, taj obujam moje, moje vremenske kapacitete. A isto tako smatram da je to opasno za firmu. Mm -hmm. uh, mislim, ja nisam jedini trener, ali radim još ovih 90% posla u mm -hmm. firmi. Mislim da je to opasno. Mm -hmm i tu bi volio napraviti neki napredak u tome da ovaj, imam još jednog trenera koji može preuzeti mm, mm, dio da, da. ali naša tu sad opet neki drugi smjenjuju to je isto kao i frizerka hoće li, mm. li ta frizerka napraviti tu frizuru jednako dobro kao i ja da, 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 mom da, da. klijentu koji mene cijeni tako da. ja hoće li taj moj trener napraviti isto tako dobar trening kao i ja mom klijentu koji me cijeni upravo zbog toga što sam ja kao takav da, Men. da, je. Yeah, yeah. Ali ja odlučio sam to sljedeće godina ako o, se bude u redu. Mm -hmm. Samo treba ja, naći nekoga. Mm -hmm. ja, što ćeš onda ti raditi? Ja ću raditi dođe treninge treninge. Naravno, o, nije meni cilj izaći iz toga svega, ali mislim da je dobro za firmu da postoji mm -hmm. više izvođača. Mm -hmm. Ja ne želim biti jedini. Ok. I ja od koncepta na s kojem smo mi kliknuli, isto smo u par intervjua imali, je koncept ide idealnog klijenta. Mm -hmm. ti si pisao o tome I, uh, ovoga, što misliš jel to najvažnija stvar da si osoba poduzetnik odredi u glavi tko je njen ili njegov idealni klijent definitivno mm -hmm. e sad se vraćamo ajde teškom mukom se vraća na riječ energija mm -hmm. ali činjenica jest da mi imamo neku određenu energiju koju ulažemo mm -hmm. u ovaj, uh, svoj rad i ako investi... Gledaj, ja gledam, znam kao trener, mm. tipičan primjer. Ja imaš treninge gdje ovaj, odradiš trening, zađeš van, duplo si veći. a mm -hmm. Ako mm -hmm. znaš što želim reći. Mm -hmm. mm -hmm. Znači, duplo da, si veći. Da. Kao čovjek, kao osoba, da. fizički, metaforički, jednostavno izađeš van, ono, super si. Da. Odradiš njene, neki trening, duplo si manji. Da. Jer te pojedu. Mm -hmm. A da i to je tako, dugno, s nekim radiš i ta osoba te napuni energijom a negdje radiš i ta osoba ti uzme svoju energiju. Uh -huh. A mi poduzetnici živimo od tog našeg mentalnog sklopa koji se puni na osnovu zadovoljstva uh -huh. uh, poslom kojim se bavimo. Zato ja mislim da nije jedno, napisao sam u knjizi, nije jednostavno. Uh -huh. Rijetko ko radi samo sa idealnim klientima. Uh -huh. Koja je tvoja granica tolerancije konkretno kod tebe? tipa je idealni klijent zadovoljava neke tvoje kriterije, morao bi zadovoljavati neke tvoje kriterije. Nit uh, niti jedna osoba nije ono sto posto moj idealni klijent ali koliko smo spremni ajmo reći ima tolerancije 10, 20, 30 ajde prošao si ovoga moj filter može biti, želim da budeš moj klijent pa vidi ja mislim, imam firme kao klijente uglavnom uh -huh. tako da ja gledam firme ovaj, uh ajmo reći, reći ovako znači ja ću raditi za bilo koga trening ako je to jedan dan uh -huh. ok ti želiš platiti ja mislim da ti uh -huh. mogu pomoći, ako ti želiš pomoći, ok ako govorimo o pro, nekom uh -huh. procesu koji uključuje nekakav projekt uh -huh. gdje ulazim u tvrtku gdje će projekt trajati šest mjeseci godinu dana dvije godine uh -huh. će biti desetine treninga itd. i tako dalje e onda se dobro razmisli uh -huh. što onda koji su ti kriteriji da, za da? A razgovaram Ume. sa, razgovaram sa, sa, sa menadžerima, sa upravom, pokušavam vidjeti njihovu motivaciju za ta mm -hmm. taj čitav projekt. Zašto oni to rade? Mm -hmm. da li se, skrije li se iza toga zaista žele za napređenjem ljudi? Ili je to, sad ne bilo prvi put da mi se dogodilo nekakav pokušaj, ne znam, kažnjavanja, uh, s nametanja silom, provjere, razloga za neke buduće otkaze, svaša je toga bilo. Mm -hmm. znaš. Ljudi vrlo često pribjegnu edukaciji sa nekim motivima koji nisu baš previše vezani za, za, za ono što edukacija. jeste, mm -hmm. to je razvoj ljudi. Mm -hmm. Mm -hmm. Ako ja primijetim da mi je to malo mm -hmm. viši, rekli bi englezi, onda se zahvalim. Uh -huh. Kažem, sorry, evo, ja mogu prepušiti nekog drugog, ja jednostavno nisam mm uh -huh. mogućnosti vam pomoći na taj način, Jer uh -huh. jer jednostavno ne osjećam se dovoljno sposobnim u ovom trenutku vam pružiti edukaciju kako vi tražite. Uh -huh. uh, mada, s, o, žele potrošiti novce. Pa svačega, znaš, sad ne budemo realni, ima ljudi, ima firmi koje redovito rade imam prekrasnih primjera, firmi gdje ono, živa, živaš doći tamo raditi, super, sve pet i zaista vidiš da ljudi napreduju i rastu, a imaš situacije gdje dođeš u firmu i da oni ovaj, to rade onako evo baza da se potroši budžet ili da nekom nekom nešto smjesti uh -huh. ili da se pokaže kako neko bio u pravu radi nečega i onda tu edukacija bude uh -huh. uh -huh. zadnja rupa na svirali uh -huh. samo nekav instrument za nečije tuđe priče tako da uh -huh. ovaj tu i onda se padiš naravno kao trener da ono želiš posao kako treba uh -huh. edukacija je onako pimplava stvar Uh -huh. neopipljivo nešto da. Da. Se, se kraju navrati ako nije bilo dobro onda je trener nije bio dobar uh -huh. imam jednu rečenicu ovoga um, um, mislim da je baš od uh, kardona na? Uh, da on sebi stavlja na večer u glavu uh, da sutra se budem nezaposlen i u tom danu sam si produžio jedan radni dan pa dobro, svi su poduzetnici nezaposleni. Da. Mislim, to je meni odavno da. bilo jasno, ono, kad shvatiš da na računu nemaš ništa i mm -hmm. da ovaj, moraš nešto da bi imao, s tim da to neće biti sigurno da će biti opet tako. Ma dobro, ja imam još, ja mislim da smo svi mi nezaposleni. Mm -hmm. Radio ti za nekoga ili ne radio mm -hmm. za nekoga. Mm -hmm. Samo trenutno imaš neki angažman. Mm -hmm. Ali su, svi, mi, svi, smo mi trajno nezaposleni. Mm -hmm. Kako onda izgleda tvoj dan? Sad, ovo sad nije dobro pitanje s obzirom na prinovu obitelji. Da, da. <laughs> Ali, ovaj, uh, čuj, mislim, zavisi toga da imaš trening, da nemaš trening. Ja uvijek gledam, znači ja ti imam na, na, na svom zidu, imam ti uh, flip na kojem sam nacrtao najljevak ljevak uh -huh. i podijelio sam ga u, u onih pet faza. Uh -huh i tu su nalijepnjeni post-it papirići. Aha, mm. super. Ja uvijek gledam, ok, imali gore jer dovoljno puno i kako se to razvija. I to je tako, sjednem u ured, onda pogledam taj, ovaj, moj papir i onda gledam, ok, nisam šta sam. I ako primijetim da se tamo jedinica počela praznit, treba početi gore punit, I s time sam se riješio jednog velikog problema kojeg svi imaju kad su samostalni poduzetnici, a to je ona amplitude u, u poslovanju. Mhm, mm mm -hmm. E, ja je sad odavno sam shvatio da treba paziti na to. Kad si sam, onda radiš, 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 ali niko ti ne puni ljevak, mm -hmm. onda kad si ljevak isprazi, ti si presto raditi, dođe onaj da, pad, da. Ovaj, i onda opet treba vremena dok se na puni ljevak da bi došlo i onda... Sad, sad Mislim, ljevak mi konstantno mora se pohvaliti više ili manje pun. Mm -hmm. I neprekidno se puni. To je ona ideja da je zapravo poduzetiš to da moraš raditi puno stvari odjedno. Moraš imati ono hobotnica, osam ruka da bi nešto napravio da bi sve te kategorije, Neko sve te korake imao popunjene. Neko vrijeme, da, da. na početku sigurno, onda kasnije moraš pustiti jer ne možeš sve kvalitetno dovoljno raditi sam. Evo mm -hmm. sad kolega koji radi na meni marketing je za mene guru, znači on je za mene mm -hmm. doktor znanosti. Da, da. se tiče svega toga. Ono što sam ga ja naučio, to sad više nije 15% onoga što, što on, on danas zna tako da to je lijepo kad vidiš da si nekoga razvio i pomogao mu da, da bude ovaj, još bolje u svemu tome, a što se kažem tiče mog dana, uvijek gledam taj vraži i ljevak on mi je pred očima Ovo, je dovoljno pun rad radno trenizima prodaja, odgovaranje na mailove, priprema za treninge uh -huh. pisanje uh -huh. Uh -huh. molim pisat trenutno baš nema puno vremena za pisanje nekih većih stvari ali tako članak blog. Uh -huh. Uh -huh. Mislim da je to full korisno, mislim da ljudi da, ovaj, u današnje vrijeme društvenih mreža, web platforme i tako dalje, to mi piše u knjizi, mislim da bi svi mi trebali puno više stvarati neki sadržaj uh -huh, uh -huh. i taj sadržaj je idealan za jedinice, za uh -huh. one, za one uh -huh. kupce i klijente koji možda ne trebaju, ali će vrlo rado pročitati uh -huh. nešto. Uh -huh. Mislim da, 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 bi svi mi trebali se, koji se bavimo poduzetništvom, ako nam odgovara naše branši, trebali puno više stvara sadržaja. Da, da. Ja, imamo dosta u NLP community u, uh, mikropoduzetnika. Mm. A, imaš li možda neki savjet ili neki vid strukture, piramide, neću ja. Što je ono na dnu, što je najvažnije, o čemu bi uh, mali poduzetnici, mikropoduzetnici trebali razmišljati, pa onda što je iznad toga i tako dalje. Koja je onak najbitnija stvar? o tvojim kriterijima pa vidi, ja, ja se držim uh, pokušavam se držati nečega što smatram da je ključno uh, za, za, za uspješna poslovanja to da ti organizacija uvijek ovaj trči ispred poslovanja ne znam ako me razumije što želim reći možeš to ja pokušavam ovako mm -hmm. zamislimo sad ovaj, ovaj mikrofon koji je okrugao ispred nas uh, to ti je poslovanje mm -hmm. a organizacija ti je kvadrat mm -hmm koji obmeđuje taj krug uh -huh. i taj kvadrat uvijek bi trebao biti veći od, od taj kvadrat bi uvijek trebao biti veći od kruga uh -huh. jer ako krug postane veći od kvadrata, onda dolazi do pucanja, uh -huh. što se vrlo često događa poduzetnicima uh -huh. da, ih, da im poslovanje um, prejača organizaciju uh -huh. I ona to negdje mora puknuti, ili na ljudima koji odlaze, ili na mom zdravlju, ili na nezadovoljnim kupcima. Ili ne. znači, uvijek bi trebalo biti, sad karikiram dva cm ili centimetar između mm -hmm. poslovanja i organizacije. Što to znači praktično za mm -hmm. kolegice i kolege koji si pitao? To znači da uvijek razmišljaš dva koraka unaprijed. Mm -hmm. I onda s, s, budeš spreman poduzimati korake koji su čak i rizični, ali da bi osigurao da ti poslovanje uvijek bude u okviru organizacije koja je možda čak i malo prevelika za to poslovanje uh -huh, uh -huh. sad ću karikirati da možda imaš jednog zaposlenika previše uh -huh. karikiram uh -huh. ako znaš da će uskoro to sve sjest na svoje uh -huh. ili ima i imaj malo više nečega razmišljaj malo znači ne mora biti, može biti i manje da samo ali razmišljaj uvijek dva koraka unaprijed to kao... jer se vremena jako brzo mijenjaju uh -huh, i uh -huh. ovo, ako ne reagiraš brzo na te promjene onda ćeš ući u probleme zato je dobro uvijek imati malo ovaj ja, jedan moj kredit kaže uvijek radi imam prodavača viška u timu nego prodavača manjka u timu mm -hmm. uh, i spreman sam to financirati mm -hmm. jer ako ne da bože neko ode ili ovo ili ono šta znam, znamo mi je nekoga koji će uletiti unutra mm -hmm. tako da, i da. to tako da ja poduzetnicima a što je naravno teško ali ono, kažem razmišljam malo naprijed godinu, dvije, ne dalje, nema smisla danas. Da, praktično, znači ako pričamo opet o delegiranju, vidiš što je super, meni izuzetno bitna tema, što misliš o ideji tipa raditi sa deset freelancera ili imati jednu osobu zaposlenu pa recimo pet, čest freelancera? Ma vidi, ja jedno drugo smatram korektnim ukoliko je to čovjek dobro izvagao i odnonio neku odluku temeljeno na nekim razlozima, konkretnim razlozima. Mislim, Zašto imati nekog zaposlenog ako vidiš da ti uh, uh, freelancer može donijeti više? Uh -huh, uh -huh. Meni je samo važno da ljudi su svjesni toga. Uh -huh, uh -huh. Da su donijeli neku svjesnu odluku o tome. Uh, recimo vidiš pitanje. Uh, Bičanič konzulting. Uh -huh. uh, Prednost ili mana moje firme? Jer se zove po meni. Uh -huh. uh, ja sam to svjesno donio, odluku naši ja recimo opet, vratimo se na ljude koji nazivaju svoje firme po svojim imenima. Mm -hmm. Od frizera, ne znam, kozmetičkih salona, autoškola, ne znam, karikiram. Mm -hmm. uh, ako to radiš slučajno, onda je to problem. Mm -hmm. Jer nisi svjestan da ako ti krene biznis, da će se biznis identificirati sa tvojim likom i dijelom, imenom. Mm -hmm. Mm -hmm. I onda će imaš problema, jer će ti svi tražiti tebe stalno. Ali ako to radiš svjesno, onda će imaš neku ideju iza toga. Mm -hmm. A ja sam to tada rekao svjesno, ja želim svjesno. Čuli smo isto tako jedan savjet, baš u vezi toga, da, da je a, dobra strana da nazoveš firmu po sebi ili posao po sebi, to što te cipu tjera da a, poštuješ to nekako odnosi običajnje klijentima, znači da, po, da, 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 dobro posluješ. Da. Pa da je, to je bila moja ideja, veze za sebe, naš znači ono, kvaliteta usluge, te treninga, mm -hmm. je vezana za moje ime, da, ja želim da, da to bude da. top. Plus činjenica je da sam cijenovno u tim nekakvim, ajmo reći, iznosim ulaganje u, laganju, u edukaciji, došao tamo gdje sam ja želio a ne znam, da bi to došlo, došlo, dobio mm -hmm. time da sam imao više trena, da sam se zvao generički, ne znam. Da, da, da. Perfect education ili mm -hmm. tako to. I osim to bi je neko bila, moram priznam, bio mi bi je fake. Ne mogu se ja nazvat, ne znam kako, Top a šop. kada iza toga stoji samo jedna osoba. Moram, da, da, da. Ma, da, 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 ne da, mogu, je, nisam je. mogu stajati iza da, toga. Da, da, Reku, ja sam taj, ja sam da. Daniel Bičanić, kupuješ mene sa svim mojim plusovima, minusima. Da. To je to. I danas to još uvijek vrijedi. I mislim da je to neka autentičnost ono što moji klijenti ne poznaju. Mm -hmm. uh, da se budemo, je, mislim, zvati se ne znam, nekako globalno, da baci na korporativu, ali ima nas četiri u firmi ili dvoje, mislim. Da, da. Trotter Independent Traders, jel? upravo, Paris, Tokyo tom, Tokyo da. Or... Da. Potom, a Zašto kako sam došao na tu temu? To je svjesno slučajno. Znači, ako neko s, svjesno nazove svoju firmu po sebi, onda očito zna što radi. Ali ako to slučajno radi, on imaš problema jer u biti ne vladaš uh, situaciju. Isto tako i recimo freelancer da ili ne. Uh, I da i ne. Sve zavisi od toga kako si ti svjesnu odluku donio. Uh, a da bi donio svjesnu odluku moraš biti u stanju stati na nazad, ja sad se opet vraćamo u krug, moraš biti u stanju statna na mjesto, pogledati tu čitavu priču iz šire perspektive. A to možeš samo kao kapitan broda. Mm -hmm. Ne možeš kao, kao mornar, da se vratimo na puce od posla. To je to taj naš za, taj taj uh, zatvoreni krug zašto ne znam neko meni kaže evo ja sam 25 godina u poslu ujutro od 6 do 16 do 20 i 25 godina. Mhm. Mm mm -hmm. Ja imam osjećaj da stojim na mjestu. Mhm. Mm mhm. Mm da. Dobro jutro. Da. Ako si 25 godina od jutra do mraka tamo. Mhm. Je. Naši i zato, tako je taj krug je dosta teško razbiti. A uh, neki uspiju, neki ne. Mhm. Mm neki uspiju, neki ne koji su ingredients of success? Jo, po tebi? znao sam da ćeš me to pitati. A ja, ja sam ti, sa, nisam vidi, ti ali, nisam sad ja, sam rekao, rekao, ja sam ti rekao, ti rekao opet, je po meni upornost, da, da govorim primu, znači upornost, beskrena upornost, da. da pređeš preko svega što ti se događa, onda opet, možda nije popularno, ali imat ćeš i sreće. Da, Uplan, da, moraš, da rekla, moraš imati da. sreće a onda ima dolazi to sve tvoje kasnije što što, ovaj, što trebaš mm -hmm. ideja dobra, dobar proizvod dobra usluga ali bez upornosti uh, mislim da, da toga nema ovaj, ne ne, recimo moj background je inženjerski i puno ljudi u takvom stručju koja je specializirana jel? Kolege i ja sam bio u takvim situacijama uh, imaju ideju i sad za većinu je to to. Znači ja imam ideju vrhunsku, ne znam, ono, bit ću sljedeći Facebook, jel. Ali im fali, recimo, onaj ostali dio fali možda od, od od marketinga, do ovog će vođenja biznisa ili mm. tako nešto. Šta bi pripučio takvoj osobi? A isto što smo svi mi radili, mislim, ja, ono, moraš se, moraš gledati u svoju ideju, to je samo, znači, ako imaš, ma ponuda, to je onaj trokut, imam super ponudu, a šta je sa strategijom? Kako ćete to nekom prodati? Uh -huh. Bio sam jednom prisutan na jednom sastanku gdje je čovjek imao super nekakav softver ovaj, je prodavao, je imao pred sobom publiku, predsjednika uh -huh. uprave, člana uprave za nešto, ono, ali strategija tog njegovog sastanka i izvedba je bila ono, katastrofa, dva i pol sata monologa. I ta prilika je otišla k vragu, nikad se više neće ponoviti, a uh -huh. mogla je biti dobro. Uh -huh. Tako dakle, da, ideja je da, ideja je super važna, ali opet ja kažem, ideja nije prva stvar. Moraš imati da. upornosti, da savladaš i stvari koje ti možda ne idu od ruke, moraš se, ili prepustiti nekome. Da, ili da, prepustiti ja. nekome. Recimo jedna strategija, pogotovo danas u moderno vrijeme kad se priča o nekim startupima ili tako nešto, imati na primjer A... tehničkog partnera i biznis partnera. Da. Ja. Znaš što ću ti reći, iskreno, startupovi su tema ta dinamika kako se to tako brzo razvija ovaj, ja sam više za ovaj, specijalnost mi je taj to prodajno šljakanje znači mm -hmm. kopanje rudarenje kopaš čupaš start upovi su nešto što onako bljesne na, na, na nebu poput neke zvijezde i to su ja mislim sasvim drugačiji procesi i odnosi ne znači da li bih ja mogao pomoći sad nekome mm -hmm. preći u startup mm -hmm. Znači, jer iskreno govoriš, evo, ja ne znam, radio sam nešto za razvojnu agenciju Zagreb Zagrebi i tako dalje. Sad gledam tipo tamo prije mm -hmm. dvije, tri godine gdje su bili u kancelariji, sad već su ono narasli. To su tako ogromni, snažni, veliki, ja se divim tim momcima i curama i dečkima koji, koji se da. slučavaju sa rastom, koji neke firme doživljavaju kroz 20 godina, on sa tom dobrom idejom koji funkcionira prođe to sve isto u godinu dana da. dvije godine ono što je meni interesantno kod njega što vidim eno ovski da jako dobro imaš fakat fantastično imaš posložene a, kockice, puzle u glavi znaš ono u čemu si dobar i znaš ono stvari u koje se ne želiš petljati. Ljudi često imaju taj problem gdje misle da mogu više jer da su više stvari dobri nego i to je ta ono, diferencijacija sa samim sobom, ne? da si ja kažem. ja, ja sam sebi autentičan samo ako pričam o onim stvarima koje da, znači, za neke stvari sam sredan se, se potuć, ono za koje vjerujem. Jer se znaš tuć. Čak i bez toga, čak i bez toga. Znači, ja stvarno, fakat, ja ću se, ja i posvađati s ljudima na treningu, i nije mi nikakav problem. Da, da. Stvarno, vjerujem u to i ok, možda nisam, ono, ajmo, ajmo onda, vidimo. Mm -hmm. ovaj, jer vjerujem mm -hmm. u to. Međutim, ne, ja, ne šta, šta da ja sad kažem nekome koji je u godinu dana narastao sa 5 na 50 ljudi? da, da. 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 Šta da ja njemu kažem? Yeah. I još se tamo valja sa nekim inozemnim kapitalom i ovo i ono. Mislim, šta li, kako ja tebi? Jednog može pomoći, neko je prošao tu istu priču više manje. Okay. Ko je tvoj idealni klijent ono B2B? Ko je tvoj idealni klijent B2C? Pa, znaš one koji je spreman riskirati vjeruje u ljude svoje i zna da, mu, da su mu ljudi najvažniji. Evo, prošli tjedan sam imao sastanak s jednim klijentom s kojim radim osam godina, to je ono, stvarno opis mog klijenta koji je onako prilično blizu idealu. A to je da, ono, moji ljudi, meni su, ja znam da je, sad, rekao mi je sad, nakon, ne znam, deset godina, shvatio da su mu posao ljudi. Mm -hmm. Znači, nije to što prodaje, nije prodano mjesto, nego njegov posao su ljudi koji za njega rade. Mm -hmm. I to je za mene idealni klijent. Kad prepoznam iskreno shvaćanje ideje da su ljudi uh, posao. Mm -hmm. Da se počinje od zaposlenika i, i, mm -hmm. i završava na zaposleniku, što se može pokazati pozitivno i negativno. Mm -hmm. Mislim, Treba li svaki zaposlenik a, do onog skladišta, da, treba biti prodavač? Bit prodavač. U određenoj mjeri svi mi su u, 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 utičemo, kao, utičemo na svaki na... element organizacije kao dio prodajnog procesa. Vidi, uh, svako mora biti svjestan toga da je nož, da je prodaj, ako sad u sprejevojku ima tu neku analogiju, znači tog noža, ili ne znam, bušilice mm -hmm. ili kako god, damo da znači vrh te bušilice to, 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 to je to ono što buši to je ta to je svrdlo to je mm. prodaja. ona znači ide van i ona ona mora ostvariti svoj rezultat mora napraviti vražiju rupu i ne pita se jesi tu, nisi tu, nego moraš napraviti rupu ona je što je okreće može ona glava to je marketing mm. ona je tamo unutra neki je, na na nekim četkicama to je skladište ovaj, dolje na trigeru je nabava mm. Uh, nisu oni prodaje, ali su dio prodaje. Uh -huh. Jer dovode taj mehanizam do toga da on donese doređeni rezultat. I ako sam sretan kad vidim firme gdje to ljudi prepoznaju, ima firme gdje to se nažalost ne prepoznaju, on, oni kažu ovi tamo u prodaji, a s druge strane ovi u prodaji, moraju biti svjesni da bez ovih ljudi u skladištu, ne, recimo, ne mogu isporučiti robu uh -huh. uh, kad su obećali kupcu. Tako da je ta inter... inter ta povezanost međusobna uh -huh. ogromna, taj mehanizam uh -huh. mora funkcionirati. Uh -huh jer danas kupac nema baš previše uh, potrebe da s nekim bude predugo vremena ako nije zadovoljno. Omah mijenja uh, je. dobavljača. I super. I za kraj, možeš uh, ovak, zadnji put smo dobili feedback da nismo uzeli neku preporuku uh, dal knjige, znači ili video materijala ili čega. Osim tvoje knjige, Puce od posla, uh, uh kome bi preporučio Puce od posla? Kome bi preporučio zabranjen ulaz prodavačima i psima? Veli, zabranjen prodavačima i psima, ja moram reći neka onako zezancija, pozitivna, mm -hmm. ima neku edukativnu crtu, to su sve ljudi koji se bave terenskom prodajom. Mm -hmm. Mislim da će se prepoznati u Goranu, kako se zove glavni lik te knjige i nasmijat će se dobro. Mm -hmm. U trenutcima kada im je teško, ja skidam kapu ljudima koji rade na terenu, to su za mene junaci. Mm -hmm. Tako da će njima može biti interesantno. Puca od posla svima koji su mikropoduzetnici u uslužnim djelatnostima, pa čak i neki koji se bave proizvodnim djelatnostima. Mm -hmm puno toga se može prenijeti mm -hmm. što se tiče preporuke knjige ti si mi ukro ovaj moju preporuku ja čvrsto vjerujem da je to knjiga koju svatko mora pročitati tko se bavi radom sa ljudima mm -hmm. bez obzira je to prodaja ili bilo šta mm -hmm. drugo nego tvoj zadatak je navesti ljude da na razmišljaju na određeni način mm -hmm. čalni mm -hmm. utjecaj znanosti praksa točka Pročitati, zapamti memorirati kao pjesmicu da. i da, ja znam da recimo da nije te knjige je. Ja bi davno opet bankrotirao Da, da. 2.8. <laughs> ja mislim dvije da sam je 2.9. prvi put pročitao i ona mi je otvorila oči za mnoge stvari. Da, naglašavamo, to nije knjiga koja se bavi isključivo salesom. Ono, to ne. je stvarno knjiga koju bi znastavni bilo rad. ko komunicira da. sa klijentima na dnevnoj bazi trebao pročitati. To je znanstveni rad na onako je, jedan prihvatljiv, svima prihvatljiv mm -hmm. način, lako razumljiv, ali Sa plastičnim primjerima. Da, knjiga koja, koja da, meni... Da, da. Ono, ja se uvijek pitam ima li čaldinija u meni kad držim trening, ima li čaldinija u meni kad prodajem mm -hmm. i ako vidim da ima dovoljno čaldinija, znam da će ići dobro. A, A, nisam je jedinica, dovoljno, da. Je, je. Ako nisam dovoljno čaldinirao, ovdje, ovaj, neće <laughs> biti dobro. Super. Da, da li ima da. još nešto, da. možda YouTube neke da. kanali ili neke slične stvari? Pa znaš te, Ja više sam, pošto nemam puno vremena, ja više onako imam on entrepreneur.com mm -hmm, mm -hmm. kratke savjete. to Mislim da bi svako treba spustiti takvu neku aplikaciju na svoj mobitel mm -hmm. i onda ovaj, kad imaš vremena, pročitaš neke kratke tekstove, mislim da znači, danas svi živimo, nemamo puno mm -hmm. vremena za ne znam, nekako bjesno čitanje koje traje satima, osim kad je ljeto i to, nego onako one kratke ovaj, mm -hmm. vitamine, vitaminske doze. Entreprenur ili ov, bilo što drugo što, a ima ih, hvala Bogu. Mm -hmm. Ima ih puno. In Inc.com mm -hmm, i tako dalje. Da, super. Daniel je fakat hvala puno što hvala, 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 hvala vam što zvali. ja sam ovaj, u nadam se da ste i vi. Je, yeah. ne, apsolutno, jer ono, dao si nešto drugačije od onoga što smo očekivali, to je ono gdje se mi iznenadimo koliko smo dobili ovoga više intervjuom nego što pa, smo Pa dobro, ono Ako ja exactly. sam da je drugačije na pozitivan način, oni su yeah, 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 da, da, da. da će toga nešto izvuče, yeah. konačno zato smo ovdje da ljudima pružimo neku yeah. Yeah. dodanu vrijednost. hvala yeah. Hvala ti puno. Hvala hvala, hvala, hvala